Drage gledateljice i dragi gledatelji dobrodošli. Ja sam Ina za Žižić, a vi gledate Atma podcast. Moj današnji gost ovdje u studiju je Dražen Kasalo. Autor pokretač zajednice suverenih ljudi živi čovjek u Hrvatskoj te volonter međunarodnog projekta kreativno društvo. Pa krenimo! Dragi gledatelji, na Atmi vam predstavljamo samo ono što i sami koristimo i u čiju kvalitetu smo se uvjerili. Ako tražite ukusan, ali i zdrav snack, koji će ispuniti sva vaša očekivanja, a još više, ne tražite dalje od energetskih pločica Giant Bar. U našem kućanstvu Giant Bar pločice su prvi izbor za snek u raznim situacijama kada nam je potreban brz, ali zdrav i dugotrajan izvor energije, u rasponu od škole preko treninga pa do putovanja. Ja sam ljubitelj čokolade, pa mi je najdraža ova sa orasima i voćem, prelivena čokoladom. Ali vi zaberite svoju. Što neće biti lak zadatak, jer dolaze u čak 27 okusa. Potražite Giant Bar u svim trgovinama, a za sve one koji vole darivanja, zapratite Ma Baker zobene pločice na Facebooku ili Instagramu i sudjelujte u nagradnim igrama svaki vikend. Ma Baker Giant Bar Dodaj divovsku energiju u svoj dan. Dražene, dobrodoša u Atma Studio. Hvala što si me pozvala, drago mi je da sam tvoj gost. Evo nas napokon, već duže vremena se ti i ja dogovaramo za ovaj podcast i moram priznat da je dosta gledatelja tražilo ovaj podcast, ovu temu, temu kreativnog društva, mm -hmm. Alatre. Mm -hmm. I evo ja se isto radojem da saznam nešto više o tome, Puno toga se priča, malo toga se onako baš konkretnije zna, ima puno nekakvih naklapanja. Znam da si mi u pripremi za podcast rekao kako smatraš da je kreativno društvo u stvari jedini sveobuhvatni način e, nekako da ova naša civilizacija napreduje, da se riješe svi problemi čovječanstva i evo radujem se da saznam i ja nešto više o tome. Pa za početak e, moje prvo pitanje bi bilo e, da nam nešto kažeš više o sebi. Čime si se sve bavio u životu? Što te dovelo da pokreneš zajednicu Živi čovjek kao prvo da. i kasnije kako si došao do toga da si volonter u kreativnom društvu? pa ja sam normalni čovjek ne znam kako bi rekao možda ništa specijalno završio srednju školu u Splitu u mijoc oženio se radio jele ali uvijek je postojala ta neka crta nekog nezadovoljstva u biti traženja smisla istine znanja i tako dalje je i ovaj i ta neka crta je nešto po čemu evo sad mene ljudi znaju zato što ja u biti sam tražio istraživa zbog čega se događa to što se događa, zašto moj život ne ide u pravcu u kojem ja želim, i tako to su neka egzistencijalna, smislena, duhovna i takva pitanja. Taj put vodi kroz neku duhovnost i kroz psihologiju i na kraju me je doveo čak i do pravnog sistema na neki način, zato jer sam shvatio da zapravo živimo u sistemu koji nije namješten za čovjeka, nego je namješten za neke druge stvari i da čovjek je doslovno u njemu neka vrsta žrtve slučajne žrtve ili recimo to tako onoga koji zapravo obsluživa taj taj sistem ja? i ovaj tako je napravljena i kreirana reći. nije to čak ni bila zajednica nego to je. Bila je ideja kao živog čovjeka, kao čovjeka koji nije dio pravnog sistema jer on se je proglašava živim, a u pravnom sistemu ne postoje živi ljudi već samo postoje fizičke i pravne osobe, tj. korporacije, te ti tako u biti kroz neki ugovor, jer inače u pravnom smislu se sve smatra ugovorom, možeš ako ti niko u nekom roku ne odgovori na tvoju ponudu, se smatra da u pravnom smislu izaša iz sustava. I sad, hamo reći, ta ideja je onako interesantna, ljudima je bila fora, meni je bilo više interesantna zato što ona stavlja čovjeka na poziciju iznad, je li? dakle, ona stavlja čovjeka na poziciju da on nije zemaljsko biće, nego božje biće, božansko, to jest on u biti upravlja svime, kako je recimo to tako u originalnom načinu, i zamišljeno tojest u biti čovjek tvori državu tvori sistem što znači da to treba biti podložno njemu a ne suprotno e, međutim ta ideja je ha, kako bi rekao to je individualna ideja di praktički kad izađeš nekako iz sistema više a ne možeš funkcionirati, nisi pravna osobnost, nemaš osobnu kartu i tako dalje, doslovno sve što si ima doslovno, ljudi kažu ja bi izašao ali šta je s mojom penzijom, šta je s mojim radnim mistom, šta je s ovim, jednostavno na to nije bilo odgovora. Um, u biti to pitanje, taj živi čovjek nije fundamentalno rješava ni jedan problem koji postoji danas na zemlji, ni glad, ni siromaštvo, ni, ni, ni korupciju, ni klimatske promjene, apsolutno ništa, nego to je neki ovako individualni put gdje čovjek ulazi malo u te slijepe ulice tog sistema i počima svaćat koliko je on nakaradan, mm. koliko je on zapravo protiv čovjeka, jel? i da je zapravo čovjek unutar njega samo rob i većina ljudi to zapravo danas i, i osjeća ja sam tu ideju napustio baš iz tog razloga što je tu su počeli dolaziti ljudi koji nisu zanimala duhovna pitanja u, u tom smislu nego kako neće platiti kaznu kako neće da, da. kako da izbjegne neke, neke materijalne neugodnosti i zbog toga ne znam sad više šta je s tom idejom živog čovjeka. Ja sam napisao neke knjige na račun toga i dalje mene ljudi zovu vezano za tu temu, ali ja se time više, više ne bavim mm -hmm. jer smatram da je ona ušla u neku fazu u kojoj se više ne može pomaknuti naprijed. Mm -hmm. I onda dalje to te dovelo do kraja. Dakle, moja potraga nije završila. Da, jasno. <laughs> e, e, moja potraga nije završila nego me je dovela do, najprije do Alatre, je li? dakle... Šta je Alatra? Alatra je, ha, kako bi rekao, to je u početku bio jedan kao međunarodni javni pokret i postojalo je to Alatra znanje, to je ti materijali koje sam ja slučajno naletio preko jednog prijatelja iz Zagreba i a, to je, ajmo reći, najviše duhovno znanje koje postoji trenutno na zemlji. Ja sam svašta prošao, svašta čita, svašta gleda, probava, vježba i tako dalje. I mogu reći da i u tom smislu tog nekog znanja duhovnog, dakle ti temeljni pitanja, šta je ovo, gdje smo mi, što koja razgledniš materijalnog duhovnog, zašto smo se rodili, koji je smisao, kako čovjek funkcionira kao biće i tako dalje. U Alatri svi odgovori na ta pitanja. Je li pitanja Alatra oprosti, je li to neka knjiga? Je to, Alatra je, zove se knjiga. Što znači taj sam ali naziv inače, Alatra? alat Ra je kao, alat je majka Božja, a Ra je Bog. Lama reći na, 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 kao kozmički naziv u cijelom svemiru za Boga je Ra. Aha, je okay, okay. A Alat je kao Božja ljubav ili ona koja tvori svijetove. Je li? Kako kažu da nekad su božanskog oca zvali Allah, Allah onda su božansku majku zvali Alat. Je li? Mm -hmm. I tako da recimo ta riječ se prevodi tako Alat Ra kao Božica, Majka i Bog. Je li? A inače teško je to sad nekako definirati, ali kad se kaže Alatra onda se cijelo to znanje stavlja po tu kapu tu imaju te knjige koje su prevedene od o, o, o te Anastazije Novik. je ona bila neka vrsta medija ne? ili kako? ne, ona je govorila o ili svojim je iskustvima su, aha. ona je govorila o svojim iskustvima koja je stekla a, dok je imala je rak mozga pa je trebala umriti sa 17 godina onda je išla na borilačke neke vještine i tamo je upoznala tog lika koji se zove, svi su ga zvali Sensei on je bio Uh, njihov učitelj za taj e, borilački sport. Međutim, pokazalo se na kraju da je sensei, osim što je stručnjak za borilačke vještine, jako duhovna osoba, inače ne koristimo tu tako riječ, nego ćemo reći čovjek, jel? I taj, e, ta cijela priča ide kroz njena iskustva, kroz pet ili šest ili sedam knjiga, i, taj sensei je živ i postoji i danas. On je čovjek koji, tu, koji je tu. To je ovaj Igor, Igor da, Miha, da, Miha, tako, Mihajlović tako, Danilo. je da, da, da. Danilo. Mm -hmm. Dakle, u najkraće da sad ne, ne, ne okolišam puno, dakle, Igor Mihajlović Danilo je bodhisattva. Jel? Čovjek koji je došao na kraju vremena, čovjek ili arhanđel, možemo tako nazvati, koji je u potpunosti integriran sa duhovnim svijetom, E, koji je došao na kraj vremena ovdje i donijeti ljudima znanje i ja moram reći odrediti kako će se ovaj kraj vremena odbiti. Jel bi možda mogli onda reći da je Alatra vjerski pokret čak? Ne. U jednom vidu, duhovni. E, duhovni da, ali vjerski ne, zato što to ne bi trebalo stavljati u isti mm -hmm. kontekst. To je u biti za svakoga čovjeka jer svaki čovjek je u biti isti. Mm. Jedan je Bog i koga traži Boga traži toga jednoga. I on mm. se nalazi u svima nama i mi ga kroz to možemo pronaći. Jel? Bilo mi je zanimljivo kad si rekao da je um, Igor utjelovljenje da bodi satva, da. satva ka, pra, zašto ste to zaključili, to me zanima, gledatelje će isto sigurno zanima. po čemu se to zaključuje? Pa to je osjećaj, dakle to je osjećaj koji čovjek koji nakon dugo godina traženja iskustava, kad vidi nekoga i čuje nešto i osjeća unutar sebe i, i to sve nekako vam reći provari kroz samoga sebe, ovaj, počima razumjeti, jel da to nije običan čovjek i da ne može nikako biti običan čovjek, pogotovo vis a vis svog znanja koje ima, jer te knjige i to su samo neki dijelić koji je napisan, a sad danas ima i hrpu materijala i videa i ostalih koji doslovno stotine i stotine sati, di čovjek koji hamo reći traži i žedanje istine i može pripoznati istinu može zaista biti sretan da živi u ovom momentu kad je on tu na zemlji, da može konačno shvatit ko je on i šta je on i evo ja što se mene tiče mogu kazat da moja potraga je završena i u duhovnom smislu i u materialnom i u svjetovnom smislu dakle ja, ja sam zahvaljujući svemu tome shvatio i ko sam i šta sam i, i zašto i zbog čega i šta ja osobno trebam raditi i šta mi kao, šta ja osobno raditi, šta mi kao čovječanstvo trebamo u tom smislu raditi I, i to je jedna pozicija na kojoj na jedan način ti je malo teško zato što vidiš šta se sve zapravo događa i koliko je pozicija teška, je ali s druge strane sam sretan jer je ta potraga je gotova. Potraga je gotova, gotova. ali sad slijedi rad, jel? <laughs> Daleko pa, da je gotova. Pazi, e, lako je raditi kad znaš u kojem pravcu da, kad ideš cilj, i kad znaš e. šta e Problem je kad dosta ljudi radi, a, a ne zna, ili su uvjereni, pa nakon nekog vremena skuže, isto recimo ta priča sa živim čovjekom, radiš, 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 ali nakon nekog vremena skužiš da to nije to i onda ostaviš 4-5 godina rada i za sebe. A dobro, ali opet ima ali to neko, je, to dovelo je, te do negdje, jel Slažem se, međutim šta može biti opasnost? Da se ljudi steknu neko ime u nečemu i onda se identificiraju s time i njihova potraga završi na tom nivou u kojem oni sebe vide kao nekoga donositelja nekog novog znanja ne traže zapravo istinu dalje nego se zaustave kao, kako bi rekao dovedu nešto novo i oni su autoriteti na tom polju A, to se meni moglo dogoditi recimo mm -hmm. da sam ja ostastom idejom živog čovjeka i danas bi ja bio ne znam onako guru neki mm -hmm. te te cijele priče jel ali ja nisam tio jer sam shvatio da to, da to, nije, da to nije pravo i da ja ljude time na neki način i varam i nemam mm -hmm. pojma pričam neke bajke i tako dalje. Jer to može biti ta opasnost. A onaj koji zna di je i šta je i konačno je završio s tom potrebom, on točno zna što treba raditi i u kojem pravcu. Ne treba mu niko ni govoriti, on to već osjeća sam sa sobom on to već razumije procese koji se događaju unutar njega i tako. Znam da kreativno društvo jel, ima za cilj ajmo reći jednu evoluciju čovječanstva, to sam čitala na Tako vašem je. sajtu odnosno približi se jednom novom stupnju evolucijskog razvoja, a ideološka pokre, kao podloga cijelog tog pokreta su upravo te knjige? Ne, Od, jel? Ne, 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 nisu ne, knjige. Ne, ne, ne. Dakle, trebamo razumjeti da je alatra je duhovno znanje i svaki čovjek individualno treba posegnuti za njih. Kreativno društvo je projekt koji je proizašao iz Alatre, iz, iz Alatre iz, to rade volonteri, to, ali to je čisto svjetovni projekat jel, koji nije zasnovan on je uglavnom zasnovan na želji svih ljudi da žive dobro. Mm -hmm. Dakle, ako pričamo o nekom ujedinjenju, onda ljudi kažu pa hoćemo se ujediniti na nekoj nacionalnoj bazi, na nekoj vjerskoj bazi, na nekoj ne znam kakvoj bazi, ali ono što se, što se pokazalo kroz te intervjue i što se pokazalo kroz istraživanje je da svi ljudi žele živjeti dobro, da svi žele živjeti mirno, bez ratova, da imaju osigurane osnovne životne potrebe. I to je ono što u biti ujedinuje cilo, cilo čovječanstvo, jel I to je u biti kreativno društvo je nastalo iz te ideje da se čovječanstvo ujedini oko, oko toga. Dakle, da nama svima bude dobro i postoje određeni uvjeti kako se a, do toga može doći. Dakle, u biti... A, Direktne veze između alatra znanja i kreativnog društva nema. Osim što su to isti ljudi koji su pokrenuli i to i to. Ali ajmo reći da opet kreativno društvo je jedna ideja višeg smisla e, i zato je dobro da je pokrenuta od, od, od ljudi koji su sudionici alatra pokrenuti. Evo. Stvari koliko te, sam te uspjela razumit, stvaranje kreativnog društva je jedna odskočna daska za evoluciju sve više i više stupnje. Naravno. E, naravno zato Bez što... Bez toga ne možemo niti krenuti u te više pa, stupnjeva. Dakle, mi smo duhovna bića, ali smo i materijalna bića. Mm -hmm. Dakle, da bismo mogli početi, vam reći, interesirati se za neke više sfere, za e, pitanje smisla i tako dalje, čovjek se treba osigurati neke osnovne stvari, a to je da ima krov na glavom, da ima hranu, da ima, da ima neka sredstva za život i tako dalje. I kad taj strah ili ta anksioznost nestane iz čovjeka, on je onda spreman za tražiti veći smisao i veću svrhu postoji ta takozvani u psihologiji ona priznata zove se maslovljeva, mm -hmm. maslovljeva hijerarhija potreba jel kao samo ostvarenje, kao najviši u hijerarhiji ne može biti dostignut dok ti nisi recimo a, o, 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 te prve neke materijalne stvari ovaj, sebi osigura. ok uvijek postoje neki izuzeci, mm -hmm, recimo romanama Maharši je bio sirotinja, nije ima šta doslovno da. za jest, ali je on uspio pronaći Boga. Ali recimo da u nekom kolektivnom smislu, mislo da se, da, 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 ne znam, jedan od milijun ili od milijardu ljudi dođe do Boga, do razumijevanja ili samo ostvarenja u tom nekom smislu, u kreativnom društvu taj broj može biti ono tisuće milijone puta veći kad postoji jedna podloga koja čovjeku omogućava razvoj u tom pravcu. I ne samo to, nego i u kreativnom društvu sve stvari koje su danas u tom duhovnom smislu skrivene, bit će otkrivene. Dakle, ako želiš raditi duhovno na sebi, želiš se samo ostvariti, točno se zna o čemu se radi, šta se radi, kako se radi. Danas je to sakriveno, pa ljudi ne znaju, pa idu na razne neke pravce, pa to se nakraje pretvori u sve i svašta. I razlog svemu tome neznanju je ovo, ovo mjesto gdje se danas, danas nalazimo. Što an? me dovodi do sljedećeg pitanja, jer sam baš danas za da sam proučavala, ne znam, sam gledala vaš YouTube, imate Alatra HR ili tako, nešto uz, i televizija. E. I, ovaj, I dosta se priča o nekom a, može bitnoj, nadolazećoj, velikoj klimatskoj krizi, krizi e. i čak i o sudnjem danu. Pa me zanima ovako, evo, koja je tvoja dijagnoza sadašnjeg stanja u svijetu i kakva su moguća predviđanja. Da. Pa, pazi, ko gleda svi otvoreni očiju, recimo, bez nekih predrasuda, vidi da ovo, da su krize sve obuhvatne. Dakle, prvenstveno, kriza morala, po meni, jedna velika. Zatim imamo već i te sukobe ratne diljem svijeta. Um, klimatska kriza je nešto što je danas neka kontroverzna malo tema. Mm -hmm, jel? Da, da prvenstveno zato što postoje dvije struje jedna je koja kaže da klimatska kriza postoji i da je ona uzrokovana ljudskim faktorom takozvani ugljičnim dioksidom koji ljudi ispuštaju kroz i tako dalje i tako dalje i da na račun toga mi nemam pojma, sad cijela ta neka agenda zelene energije da, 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 da. Je, ide u tom pravcu da doslovno, green, green <laughs> da doslovno nećemo svi disati još hey. za, koju godinu jer ili ćemo imati neki metar koliko smo izdahnuli CO2 pa će nam na račun toga plaćati porez. Dakle to je ta prva neka službena, a, ajmo reći, varijanta koja je doslovno po meni ridikulozna. Ono. Apsolutno se slažem. <laughs> e, to, to je glupost da ono, par excellence i ja ne mogu vjerovati da ima ljudi koji, koji, puše. koji, koji e. puše tu priču. Jel? A, druga a, je tema da klimatski promjene uopće nema. Da ovo što se događa a malo tamo neki potres, pa malo neki vulkan, pa to malo poplava, pa to se inače i prije događalo i tako dalje i tako dalje, prema tome nema tu ništa alarmantno za, za, za ovaj, čime bi se mi trebali zapravo baviti, jel? E, međutim, a, volonteri Alatre i kreativnog društva ipak ne uzimaju stvari tako jednostavno, jel, dakle... To je cijela jedna skupina ljudi koja čak ima i jedan znanstveni ogranak koji su od 1996. pa na ovamo počeli pratiti što se zapravo događa sa zemljom, jel? Budući da je klima jedna, inter, jedna multidisciplinarna kategorija recimo, jel? dakle ne, ne, ne postoji tamo neki klimatolog koji može nešto reći o klimi, jel? Klima je spoj recimo i klimatologije, i ne znam, i fizike, i oceanografije, i biologije, i astrofizike i tako dalje, klimatologije ima, ima, ima jedna brošura pa nabrane je bar 30 recimo znanstvenih smjerova koji bi o klimi mogli nešto kazati. Jel? A danas, um, ha, tako je društvo. A, sa ljudi imaju neku titulu pa misle da mogu nešto o tome kazati, a zapravo ne postoji a, ni jedna skupina ljudi koja je prišla tom problemu tako multidisciplinarno kao što su prišli volonteri iz kreativnog društva. Dakle, podaci pokazuju sljedeće da je od 1995. se dogodio odskok u zemljinoj jezgri i da su to zabilježili aparati i od tog, od tog dana pa nadalje e, počimaju a recimo to tako anomalni događaje anomalni događaji u vidu povećanog broja zemljotresa zatim povećanog broja zemljotresa dubokog fokusa to su zemljotresi od 600 km dubine i više jel? što je u biti znanstvenoj zajednici dosad bilo nepojmljivo jer ako se taru dvije ploče neke ne znam, evropska i azijska, njina, njihova dubina je maksimalno može biti 50 do 100 km, kako može biti potres na 700 km mm -hmm. dubine? Šta se zapravo događa u, to, u, u dole, u toj zemljinom je plaštu? Zatim povećan broj poplava, povećan broj vulkanskih erupcija, zatim za, počelo se zagrijavati more od ozdu, dakle recimo u Vedelovom moru, to je zapadni dio Antarktike, donji dio mora na dubini od 700 metara pa niže jel, se zagrijao u zadnjih 20 godina za 7 stupnjeva. Ledenjaci su se počeli otapati od ozdu. Jel? Dakle, kad se priča o globalnom zatopljenju, danas je ljudi ne percipiraju jer kažu zapravo kako globalno zatopljenje kad na nekim dijelovima zemlje imamo jako nisku temperaturu, negdje imamo istinu visoku, ali kad se to stavio neki balans ispada da nije baš, da nema globalno zatopljenja. Da, nema ga ovako iz sunca, iz atmosfere kako ljudi to percipiraju ali ga ima iznutra. Mm -hmm. Dakle, zemljina jezgra se zagrijava, plaš se zagrijava i dolazi do velikog, vam reći, kako dolazi do tog odskakanja u jezgri, onda se stvaraju takozvani seizmički ili valovi koji pomiču tu magmu, jel? A onda se dešavaju kavitacijski procesi. Sad, da ne ulazim puno u to, možda postoji, postoji na, na, na našem kanalu Kreativno društvo, dakle cili jedan video koji traje tri sata u kojem stručnjaci e, su vis-a-vis -vis svih tih informacija koje su oni nama dali javno, i to, naglasili su da su nam dali javno samo informacije koje mi sami možemo provjeriti. Jel? Ja sam provjerava sve te informacije i sve su točne. Jel? Mm -hmm. Dakle, da se zagrijava more, da postoje mrlje, da postoje anomalije u o u ma magnetizmu da se sjeverni pol pomiče ogromnom brzinom anomalno da dolazi do velikog ugibanja ptica i životinja zato što više se ne mogu orijentirati u magnetnom polju pa čak i ovo što se događa u zadnje vrijeme sa ljudima dakle ajmo reći povećana agresivnost srčani zastoji nagli jel mm -hmm. sve je to povezano vrlo ne, ne aha, amo reći ovako gotovo devet, 100% sa poremećajem u magnetnom polju Automatizmom kad se mijenja magnetno polje, mijenja se i klima. Kad se mijenja i klima, mijenja se i atmosfera. To jest u biti naša atmosfera zbog reći, anomalnog rada magnetnog polja počima slabit. A prodor ultra ljubičasti zraka postaje sve veći i veći. E, e, štetna zračenja iz, iz svemira prodiru duboko u zemlju i dolaze na površinu. Dakle, po nekim znanstvenicima neandertalci su i ne samo neandertalci nego velike skupine životinja su nestale praktički u jednom ili, ili dva dana nešto u tom u vrlo kratkom vremenskom periodu, a razlog tome je bio nagli prodor kozmičkog zračenja, ne znam, solarni i ultraljubčastog zračenja koje nije dobro za, za nikakvi oblik života na zemlji. Ali? I u tom slučaju mi sad već počinjamo malo pomalo gubiti zaštitu tog atmosferskog sloja, a to se može vidjeti i po anomalijama u Aurora Borealis, koja se počela spustati sve niže od, od, od ta polarna svjetlost, koja se počela spuštati sve niže prema ekvatoru, tako da već je primjećena ove godine u Njemačkoj, su je mogli vidjeti i njena boja postane karakteristična crvena. Jel? I to je jedan ogroman pokazatelj da je naša atmosfera već na nekom rubu, ajmo reći, kolapsa, jel, nekoga, isto se događa i sa tim takozvanim svjetlosnim stupovima, jel. Dakle, ako promatramo to s neke eskatološke pozicije, dakle, postojale su religije i mitovi i legende i znanja koja su već odavno govorila o tome da dolazi sudnji dan, jel. Dakle, imaju i u islamu, imaju kršćanstvu ima i u i tako dalje nažalost mi kao ljudi smo to shvatili baš tako kao to je neki mit ili to je neka to, na, to, to nema nikakve veze s nama neće se dogoditi ali zapravo postoje znanstveni dokazi samo što znanost tu igra uvijek neku duplu igru tko je financira šta na koji način i tako dalje koji su već donijeli dosta puno argumenata i činjenica da je pet puta do sada na zemlji već se događali ovakvi ovaj, klimatske apokalipse, li Ovaj, I da se to vidi kroz te ledene, amo reći, slojeve. Ono što je interesantno je da se, da se to događa u periodima od 12.000 do 12 24.000 godina. Jel? E, I mi se sad nalazimo na toj, na toj prekretnici, i to nije prekretnica ona od 12, nego od 24 godina, što u biti znači da kozmičko zračenje koje dolazi iz centra galaksije prema Zemlji svako 24 tisuća godina ima još veći utjecaj na Zemlju nego, nego, ovaj, nego kad je ciklus od 12 tisuća godina. Interesantna je priča i s Marsom, recimo koju, koju ljudi mogu isto tako povezati sa ovom pričom. Dakle, Mars je bila planeta koja je imala život na sebi, i u jednom momentu ga više nije imala znanstvenici ne mogu objasniti šta i kako međutim znanstveni tim kreativnog društva je objasnio dakle da je mars doslovno eruptirao iznutra je da je taj slično se predviđa i za zemlju ako, a, ako mi kao čovječanstvo ne napravimo ništa da će jednostavno ta magma koja ono milione kubičnih kilometara jeli, ovaj magme Če jednostavno zbog ogromnog pritiska ovaj, doslovno ha doslovno rastrgat zemljinu koru i, i, i nema drugog naziva nego, nego da to nazovemo kraj svijeta i to je doslovno to i znači mi živimo staman u tom vremenu al? ali imate neka možda detaljnija predviđanja kako bi se to moglo dogoditi ima, ima. Da, dakle, da, po da, matematičkom... Da, da, <laughs> da, Ali postoji rješenje, prepustavljam. Postoji, postoji <laughs> okay. rješenje i se zove kreativno. Mm -hmm. Dakle, postoji po matematičkom modelu, to jest progresu, uh, kako u zadnjih 25 godina, pa nadalje će te klimatske katastrofe rasti. Uh, zadnja neka točka u kojem bi se praktički to trebalo dogoditi je 2036. godina, jel' po tom matematičkom modelu i to pod uvjetom da da niko prije toga ne baci neku nuklearnu bombu ili nešto, a ako se to desi onda se taj datum još onaj... približava. približava e. a, po tom matematičkom modelu tamo gdje je kora najtanja, to je Marijanskoj brazdi jer je tamo svega 5 km mm -hmm. debela i će doći do neke masovne eksplozije. A već prije toga Recimo, već, od, se, već, se, govori da do 2028. će broj potresa na zemlji biti oko 1000 dnevno. Jel? Onda već se, za recimo, se priča kako već međumolekularna veza zbog abnormalno, reći, rada magnetne, magnetnog polja, međumolekularna veza između zraka, u zraku i u vodi gubi se adhezijona sila. Šta to u biti znači? da uzgon vode ili recimo otpor zraka neće više biti toliko velik kao sada što znači da avion neće moći letiti ali brodovi neće moći ploviti jednu sličnu anomaliju koju nikako nisu mogli objasniti a sad su je objasnili naravno ovi znanstvenici je Bermudski trokut, dakle zašto su tamo nestajali brodovi i avione pa zato što je zbog anomalije u magnetnom polju jednostavno ta veza adheziona veza između molekula je bila slaba, kako bi rekao. Zamisli sad da ovaj, ovo drvo, ovaj stol, veze između molekula postanu slabe i ti praktički ga možeš proći rukom kroz uh -huh. njega ili ga... Tako se dešava i sa zrakom i onda na avioni ne mogu više letiti jer, jer, avioni lete na principu otpora zraka i njegove gustoće moraju letiti određenom brzinom, moraju imati velika krila da bi mogli ovaj, ajmo um, plutat po zraku. Isto tako i brodovi, zna se sad kad ti izmiriš kolika je gustoća vode, koliki je uzbom, je to svi u škveru znaju kako će, koliko brod mora biti težak da ne bi potonio. Međutim, u jednom momentu će se desiti da ta voda više neće držati te brodove i da će oni jednostavno toniti, to se već događa. Znači u tom Bermudskom troku tu stvari ti avioni se i brodovi su potonili. Mislim, tako ono... je, udarili su od dna dole, da. Jel se je dalje v tom brmutskem, jel se tu plovi, jel se tu leti? Ne vem, e? e, ne vem, ja mislim da ne. Mm -hmm. ja mislim da... da se to možda malo izbjegava ili nešto u tom smislu uh -huh. ovaj, ali tad je to bilo neobjašnjivo i ljudima i dan danas to neobjašnjivo, ali znanstvenici iz kreativnog društva su to uspjeli objasniti Da te pitam vezano za te znanstvenike. Mislim, te, te uh, prognoze su stvarno ovaj, katastrofične. A, ka, koji, ka, kakav je to tim znanstvenika? Ka, sa kom sigurnošću možemo uzeti njihova ovaj, mjerenja i te, pro, i te prognoze. No? Uh... Kako ste sigurni baš u te. Pa moram reći Stvari. ovako da koliko si sigurna, ne znam, u bilo šta što čuješ na televiziji ili bilo šta što pročitaš u televiziji, u ono... Tako je, dakle, <laughs> uvijek, postoji, uvijek postoji neka sumnja, <laughs> e, dakle neko će reći zašto ja sad tebi da virujem, pa nemam pojma zašto mm. da mi viruješ, je li? E, jednostavno pokušaj pronaći nešto u tome da nije istina je li? ili pronađi neku točku koja nema smisla, jel? Dakle, kad se uzmu u obzir sve činjenice koje pokazuju da se more zagrijava od recimo ja sam imao neku raspravu na Facebooku s jednom ženom davno, ona non stop slika te neke chemtrailove i govori kako su Trailovi razlog za, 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 ovaj, za klimatske promjene i tako, onda ja je pitam ok, kako Trail može zagrijati ocean dole na dnu za 7 stupnje, nema odgovor. Kako može se dogoditi, ne znam, da, da, da se pojavljaju neke e, velike mrlje na, na moru koje imaju znatno višu temperaturu, što zapravo onemogućava protok golfske struje, a protok struje je jako bitan za kreiranje ciklona i anticiklona, koje na kraju tvore naša neka, nazovimo to tako, godišnja doba. I ti znaš da će zime biti tako, da će na proliče biti tako i da će liti biti tako. I to je sad jedan povezan mehanizam. I kad u tom mehanizmu ono što je najbitnije, a to je zemljina jezgra, jer ona zapravo tvori magnetno polje zemlje, kad ona počne raditi krivo, onda posljedično sve to počne raditi krivo. Dakle, ja nisam nikakav stručnjak. Ali sam čovjek koji zna zbroj 2 i 2. Mm. I kako su pitali jednoga kako ti to znaš? On govori znam zato što imam zdravu pamet. Imam zdravu razum, je. Ima zdravu logiku. Ja imam Zatak, razum. Je razum i logiku. Razum i logiku. I to, to su jednostavno stvari logičke i razumne. A ove koje dobijemo kao službena objašnjenja ima milion rupa. Jel? To se svaža. I onda se ljudi tu pitaju šta se zapravo događa. I ja sam takav tip. Ja tražim grupu. Ja volim tražiti grupu I Jesu, u nje je znak inteligencije. Tako nećeš je. na prvu padat. Ono. Ne, ne, ne. Ovo sam ja. Sve mm. pročešlja od početka mm. do kraja. Jel? I ja vidim da jednostavno tu rupa nema. na neki način. Okay, uvijek ima neke stvari koje se ne mogu objasniti do nekih detalja. Ili možda oni ne kažu o tome. Ili nema informacija i tako dalje, ali generalno kad to poslušaš, kad pogledaš oko sebe što se događa, kad ljudima danas ne ide u glavu kako se može desiti da imamo prikolita sušu, da nema nigdje vode, a onda jedanput ne znam, poplavi po Italije, po Hrvatske, e. po Bosne. Dakle, to je fenomen kojega zovu širenje i skupljanje zemljinog plašta i on to zovu kao udah zemlje. Jer u biti, kako se plašt počima po brže okretati, tako zemlja zbog centrifugalne sile se širi i nastaju pukotine u kojima odjedanput nema. Nestaju jezera, nestaju rijeke, nestaju izvori. Ne, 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 ne. Odjedanput. Samo, samo u, u, u Kini sedam tisuća rijeka je nestalo od 2007. godine na, na vam. Da, da, da. Ogroman, ogroman A to je samo u Kini. A to su podaci koje inače ne možeš pročitati jer se niko time ime ne bavi. I onda, evo recimo ja sam bio član jedne skupine Meteo koja je u biti gledala svaki dan što se događa, kakve se, kakve se klimatske promjene događaju, nemam pojma, na nekom teritoriju, i onda imaš neku grupu tamo na Telegramu i upišeš tu se događa to, tu se događa to, i onda bi oni jednom tjedno radili taj klimatski izvještaj koji bi se pokazivao na YouTube šta se sve događa. Pa mi nemamo pojma. Pa to je Južna Amerika, Afrika, Saudijska Arabija, a, a, Azija, Japan, to su stalno poplave, potresi, poplave, potresi, klizišta i tako dalje. U Saudijskoj Arabiji je pust, nema više pustinje, to je zazelenila cila rijeke autoceste im doslovno odnose meka, je više pod vodom ne, ne, nego, nego, nego nije. Jel? Ali to su informacije koje nema na televiziji. Rijetko ko, ok, bude ovdje u nas nešto pa se spominje kao što je sad bilo u brocu i gore ova. pa se to spominje dva tri dana i poslije se mm -hmm. na sve to zaboravi. Ali zapravo situacija je kad se gledaju svi ti informacije i alarmantna, mm -hmm. doslovno, što u biti znači da je glupo zatvarati oči pred svime time, a na kraju krajeva onaj ko ne viruje, ja to često volim kazati, ja izazivam svakoga da da bolje objašnjenje, da jednostavno on objasni šta se zapravo događa, ali dobro, opet... Ne, nego ljudi su, znaš, ono, i razočarani, skeptični, jer više puta su bile neke katastrofične najave, znaš, 2000-ta, 2012 dvanaest pa dođe sudnji dan, pa se to ne dogodi, pa onda, znaš, što su ih povezuje nekako s nekim, ono, religijskim momentima ili sektama, znaš, sudnji dan, i onda ljudi imaju malo otpor prema tome, pa neće niti da proučavaju, kužiš. Da. I onda, e, eh, tu treba probiti tu barijeru pa malo ići ipak proučiti pa malo što si rekao usporediti zdravom, logikom, Logikan razumom, razum. vidjeti ima li tu šta, ali ne samo ono reći ma nema ništa. Pa ajmo reći ovako, da u biti ima ona priča kako ide, kaj oni opozorava, doće vuk, doće vuk pa je privario dva, tri puta, treći put kad je stvarno došao u selo nikoga nije, <laughs> da, da. Nikoga nije doživljava. Jel? Međutim ja tvrdim da to ljude ništa ne košta, jel? Dakle, odbaciti na prvu... Samo malo vremena. Tako, odbaciti na prvu, to nema smisla, je po meni bez veze. Je. Glupo. Treba dati šansu Tako svemu. je. A na drugu, ako kažem, ok, možda postoji neko rješenje, i rješenje je kreativno društvo. Pa neko kaže, a šta ako mi napravimo kreativno društvo, pa od toga ništa ne bude? Po, pa šta, pa mislim, pa, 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 pa zar nije to pa, genijalno? Pa bi neki progres se napravio. Pa naravno, pa fora je u tome da za, doslovno ništa ne gubiš, nego, a, a, kako bi rekao, a, klimatska promjena je ovdje kao jedna noga u guzicu bi trivala biti, da malo Potica. brže to krenemo raditi jer nemamo vremena nemamo vremena? Koliko imamo, još 13 godina? A, 13, ali dobro, nemamo čak i 13. U, u najboljem slučaju. U 13 je, tako će se to desiti, a ko zna šta će biti godinu prije ili tako, jer... Je li to, je li to prema uh, kreativnom društvu definitivno kada će doći do ono, bez obzira šta mi napravili ili... Ne. Ne, ajde da čujemo sad rješenja, okej. Okay. Ne, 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 ne. Dakle, ok, Dakle, puno ljudi pita, dobro, vi sad, sad nas plašite i tako dalje, tako dalje, a ne nudite nikako reći. Nije istina. Dakle, zašto sam ja volonter kreativnog društva? Zato što kreativno društvo ima rješenje i zapravo rješenje postoji. Ja. E, Amo am reći ovako, dakle, uzrok klimatskih promjena je a, a, disbalansu zemljinoj jezgri koji je nastao zbog utjecaja kozmičkih zračenja iz centra svemira. Jel? Što u biti znači da kad bi mi mogli na neki način spriječiti taj utjecaj iz svemira da dolazi na zemlju, da bi zemaljska jezgra se ponovo, vamo reći, stabilizirala i počela funkcionirati na način na koji je funkcionirala i dosad. Što u biti znači da ako bi mi pronašli kakvi je to utjecaj, kako on djeluje i recimo vektorski, je su suprotstavili se toj sili u istom kvantitetu suprotnog smjera, znači da je možemo neutralizirati. To je onako recimo neka banalna fizika. Budući da materijalni svijet funkcionira po fizikalnim modelima, što znači da svaki uzrok ima svoju posljedicu i svaka posljedica ima neki određeni uzrok. Ako ti znaš šta je uzrok i znaš šta je posljedica, možeš obrniti možeš to u suprotnu osmjeru. Ja. E sad, dakle, potrebno je da, ajmo reći to tako, znanstvena zajednica pronađe Kakva je to vrsta energije koja otiče na jezgru i onda izgraditi neke ajmo reći, izvore energije koji bi mogli to djelovati u suprotnom smjeru. E sad, kako to izgraditi? E, u potrošačkom društvu u kojem danas živimo, to je nemoguće. Zašto? Zato što većina znanstvenika pritom se misli na, na prave znanstvenike, dakle oni koji zaista nešto znaju, koji rade, ne misli na akademsku zajednicu, mm -hmm. ove doktore koji imaju natpis a doslovno ne znaju plagirali su tamo neki rad od nekoga ili su, i, ili su kupili diplomu u Banja Luci e. ili u Osijeku i sebe zovu znanstvenikom. Da. Ne, to nisu znanstvenici. Dakle, u ovom smislu Govori se o ljudima koji zaista znaju svoj posao, jel? Mm -hmm. Šta misliš, di najviše takvih ljudi ima? Najviše takvih ljudi ima u vojnoj Aha. industriji i najviše ih ima, a recimo to tako, u možda, u privatnim nekim sektorima, jel? Mm -hmm. Pa u obavještajnim, recimo, jer svaka država, svaka interesna skupina koja hoće da ima neki utjecaj, neko znanje, ona doslovno dovlači te najveće mozgove, umove. najbolje umove mm. sebi, plaća i suvim zlatom, ali i zato drži ono u tajnosti da niko za te ljude doslovno ni ne zna. Jel? I ovaj, ne samo da ne zna, nego jednostavno, kako bi rekao, Svak gradi to nešto za sebe, a drugoga s oproštenjem koga šljivi. Je. E sad, da bi se znanstvenici koji razume taj princip, koji mogu raditi u tom pravcu, sili za jedan stol, mi moramo napraviti kreativno društvo. Je. Zašto? Zato što nikada ni jedna zemlja, ni jedna vojska, ni jedna obještajna služba, ni jedna privatna agencija neće dati taj svoj um koji njemu daje moć koji mu daje, ne znam, koji on ima neko super oružje koje niko nema i drži sve u šahu, jel? I sad će on tog nekog znanstvenika ili grupu znanstvenika dat, je li da oni rješavaju tamo neka pitanja. Ne, mi za živu glavu. Jer mi živimo u egoističnom društvu, mi živimo u društvu, pa doslovno bi rekao psihopata, luđaka, jel, ljudi koji su doslovno ludi, jel, i koji u biti gledaju isključivo svoj interes, pa makar i za taj interes trebalo poginuti cijelo čovječanstvo. Njih to doslovno ne zanima. E, dakle, na taj način, kad se malo bolje pogleda šta mi kao društvo trebamo napraviti da bismo ostvarili bazu, da bi nastavni ili da bi ljudi koji mogu pronaći rješenje na, na taj naš problem mogli zajednički raditi. Jel? A to je da ukinemo doslovno sve privatne interese i mi kao ljudi preuzmemo kontrolu i poluge nad cijelim sustavom nad upravljanjem svime što je u biti ajmo ja reći jedna bazična demokracija ali ne ona demokracija na papiru u kojoj nema posrednika takozvanih zastupnika političara ministara i tako dalje nego se to sve radi uz tehnologiju doslovno na nekoj neposrednoj bazi to već postoji i danas dakle ustav svake zemlje kaže da ljudi su vlast narod vlada s time da može vladati posredno može vladati neposredno jel? dakle u ovom smislu mi koristimo svoje pravo da vladamo neposredno jel? dakle doslovno da sami biramo i ne znam, i zakon, i pravilo, i, i, i bilo šta, jel? Sve temeljeno na potpuno novoj društvenoj paradigmi, koju smo mi nazvali kreativno društvo, ali ne mora se nužno zvati tako, jel? Može se nazvati drugačije. I temeljeno na osam temelja kreativnog društva, koji u potpunosti mijenjaju temelje, temelje društva. Dakle, današnji potrošački model je zasnovan na neko, ja ne znam kako bi to nazvao, a neko parazitizmu recimo to tako ili na, na, na to možda je konzumacija najbolja riječ kao društvo mi smo društvo konzumenata u kojem su ljudi cijeli svoj život okrenuli konzumiranju bilo čega da, da. M, robe hrane sredstava drugih ljudi. svega drugih ljudi ali u tom predatorskom sustavu ljudi osim što konzumiraju, oni su i konzumirani. Konzumirani su od strane elita koja doslovno živi na račun ljudskog rada, živi na, na, na račun ljudske... Paraziti, elitni paraziti. Elitni paraziti. Dakle, oni su za nas kreirali ovu jednu, recimo to tako, priču u glavi i ljudi koji vjeruju u tu priču, oni tvrde da se ne može napraviti ništa... Mm da... Nemoćni s oni imaju vojsko, oni imaju tako, policiju, oni mogu sve, velac. mi smo nemoćni i onda ti ljudi idu u neke vode onako apatične ili neke, neke, neke recimo, ekstremno religiozne di kažu da Bog treba doći mm -hmm. nas spasit, mm -hmm. da mi samo trebamo, ne znam, molit, sidit, mm -hmm. čekat ili nešto u tom pravcu. A to su sve igre sistema koje su onako se lagano ljudima ubacuju. Kao neki klipovi pod po, po, točkove, jel? Trebalo bi jedno i drugo. I duhovno raditi i, i, i fizički. To je, kako se A, kaže, orajt je klavora, Radi Dakle, i voli. <laughs> dakle ako hoćemo živjeti, znaš što trebamo raditi, jel? Mm. E, nema tu, kako bi rekao, možda i moli Boga, ali ako će sad ovdje doći autobus, on će tebe lupiti, Ne znam ako će pas bomba. Ti kad vidiš, ti se trebaš... Makni sa strane. Molimo Boga za inteligenciju kako djelovati? Tako je, dakle, je imamo je... sve alate koje smo dobili, jeli, i ruke, i noge, i glavu, i tijelo, i, i psihu, i um, i dušu, sve smo dobili, da skužiš šta se događa i da potom doneseš izbor. Dakle, ta slobodna volja, e, ta izbor, recimo, to tako je, alatri kažu nema slobodne volje, mm. samo izbor. On je jako bitan. Dakle, e, u biti to je osnovni kako bi rekao, to je osnovni postulat, zakon, to je osnovni kozmički zakon da čovjek ima izbor. Šta to u biti znači? Da smo mi ti koji izabiremo doslovno sad u ovom momentu, da li će doći taj kraj svita ili neće doći taj kraj svita. Dakle, pa čak i po pravnom nekom doktrini čovjek koji ne radi ništa, koji ništa ne govori, on se doslovno slaže sa stanjem kakvo je, što u biti znači da on je svoj izbor već... Da šutnja je pristanak. Šutnja je, to je ti si izabrao, ti si izabrao to. Nema neutralnih u sada u ovoj situaciji. Ljudi ne... uvijek hoće, ja sam neutralno, ne možeš biti neutralan, izaberi nema. klub. Ne, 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 neutralnost u biti ne postoji, jer ne. ti služiš, možeš služiti dvi strane, jedna je Bog, da, druga je Satona. I ne, nema neutralnog, jer to mogu neki tvrditi da jesu, ali to tvrde je zato što ne znaju kako stvari funkcioniraju. Ja da je isto kao što čovjek u nekom duhovnom smislu mora raditi na sebi, mora, vam reći, obuzdati svoje životinske neke porive, mora primijetiti kako oni funkcioniraju i staviti to sve pod jednu kontrolu i ti onda si nadiša recimo tog demona koje svaki čovjek ima u sebi. Jel? U to nekom kolektivnom smislu postoji, postoji ajmo reći kolektivni duhovni progres je li? a to je kreativno društvo je to šta znači to to znači da nema više podjela je li? u kreativnom društvu ljudi se često kako sad tamo neki masoni mogu u kreativno društvo ili ne znam vi na vašoj naslovnoj stranci imate papu pa li vi znate ko je papa pa, papa je čovjek Ma, mason je isto čovjek možemo mi sad pričati o tome šta su oni radili šta nisu radili jesu li imali kakva opravdanja ili nemaju ali ako ćemo, čim ćemo u nekom momentu nekoga ostaviti sa strane i reći da on ne može doći u to novo društvo, automatski radimo sve ovo što smo radili zadnjih 12.000 godina. Radimo mm -hmm. podjelu. Podjelot. Radimo podjelu. I to već više nije kreativno društvo, jer smo nekoga stavili sa strane i pitanje je sutra ćemo staviti nekog drugog, priko sutra ćemo staviti nekog trećeg i automatski se stvaraju neke frakcije i to već više nije ni civilizacija, zato su civilizacija mora biti ujedinjena, ako nije ujedinjena jednostavno, jednostavno nije jel? i zato je kreativno društvo u apsolutno svakom segmentu i materialnom, psihološkom u znanju u prosperitetu, kako za čovjeka samoga, osobnog kako za društvo u cijelini jel? ima odgovore na sva pitanja jel? ali opet neko kaže to nije idealno društvo nije, ali je korak ka idealnom društvu jel? Puno ljudi e, posluša pa kaže to je predobro da utopijski bi je vjerovati da, je, da, bi, da, bi, da bi tako nešto istina. bilo moguće e, u realnosti e, e. Ali? ali zapravo kako bi rekao ako ti nešto ne možeš zamisliti u svojoj glavi to ne znači da to ne može biti mm -hmm. isto kao da sad mi kažemo prije 100 godina da je neko priča da ćeš imat ovi mobitel i stavit ćeš ga na uho i razgovarat ćeš s nekim u Argentini. On bi reka, a reka bi da si ludna, da mm. ideš na psihijatri i tako dalje. Dakle, u tom smislu ljudi trebaju shvatiti da ne postoji ništa što je nemoguće, nego da jedino njihov um je stavio ograničenja na nešto iznad toga. A kad se priča o toj utopiji, kako ljudi to često vole kazati, ja njih postavim ovako pitanje. Dakle, Jel' imate vi neku, ne, neku manu, jel' je šta u tom kreativnom društvu ne valja, jel'? Onda oni kažu, pa problem je u tome da je sve super, jel'? To nekako kao da ne može biti. Ja govorim ako sve valja, zašto nekako ne idete u tom smjeru, jel'? Zašto se ne pokrenemo u tom smjeru? Pa zato što to je kao, u biti ne može se napraviti, to je kao samo jedna lipa slika koja se ne može dosjeći. Neki ideal utopije. Pa neka... tako, onda šta što bi ja trošio svoje vrijeme mm. na to, jel'? Onda onda... Ali pazi, mi trenutno sada živimo u utopiji. Ovo društvo utopističko. Zašto? Zato što mi trošimo svoje vrijeme i trošimo resurse i život na društvo koje ide nigdje. Mi, mi doslovno idemo u cijepu ulicu, u bezdan. Što u biti znači da ovo društvo nema nikakvog smisla, nema nikakvog prosperiteta i nema nikakvog cilja. Jel' tako? Je. E pa to je utopija. Dakle, po meni definicija utopije je da ti ideš negdje, a ne vidiš uopće di ideš, to ješ ideš u smjeru za kojega unaprijed znaš da je besmislen, jer danas većina ljudi kada je pitaš koji je smisao života, sleginjaju ramenima i ne mogu reći, ne mogu, mogu kazati, ne znaju, pa onda ne znam, onako... Ima što misliš, ploskule. što misliš, je uzrok tome? Je li jednostavno bazična jedna neinformiranost ili je uzrok malo dublji, te nezainteresiranost ili letargije? pa ajmo reći da ima i jednoga i drugoga jel da u ovom sistemu je znanje sakriveno bar je bilo do sada jel? bilo je sakriveno i samo oni izuzetno izuzetno uporni koji su ono želi doseći boga po svaku cijenu je oni su pronalazili ali broj takvih je bio vrlo mali jel? Međutim, danas kad imamo, recimo, internet, je li, i kad ti bilo kakvu informaciju možeš pronaći u roku, ne znam, pet minuta ili deset minuta i tako, pričat više o tome da, da znanje ne postoji i da je nedostupno, ko što je nekad bilo, jel, nisu bile knjige, nije bilo knjiga, nije bilo... Da, nije bilo vatikanski... dostupno, mora se se namučiti da bi došla do tako informacije. Tako je, i pisano je na neki jezik, Biblija je tekst latinskog prevedena, ne znam, u, u 16. stoljeću, mm. mislim, tako nešto, jel. Vatikanska ona je podključen, ona je podrum. U Lasi gori oni veliko znanje, biblioteku koju imaju isto nije tako pristupačna, jel? I onda ljudi se snalaze kako mogu i umiju i često tu upadneš Ha, u neke polu... neke špekulacije, polu, polu istine. Polu, istine polu proizvode. Razvodnjena polu, znanja. Je. E, re, religija je recimo dobar primjer toga, mm. kršćanstvo pogotovo, da, da. Di ima tih zaista istina velikih, ali je to sve pomišljano u neke... Kao bučkuriš. bučkuriši. Da, da, da. i onda ljudi ne mogu razlučiti šta je istina, a šta je zapravo tu prevara. I dovoljno da jedno, to je Igor Mihalović voli kazati kako, kako samo jedna žlica katrana uništi doslovno cijelu baču meda, je mm, a jedna žlica meda ne može popraviti ka, Kat, okus katrana, doslovno ne može. Je I da tu treba biti oprezan oko tih e, neistina, poluistina i tako dalje. Ali, ajmo reći sljedeće, da u kreativnom društvu sva ta znanja dolaze na vidjelo. Je dakle, prvo, meni onako posebno interesantno prošlost dakle, čovječanstva, prava povijest, prava povijest mm. čovječanstva. Um, ti ja si zapravo... reći samo da završim misao, ti ja si reći da u današnjem dobu interneta da. neznanje je izbor. Pa tako je, slažem se. Dakle, god želi znati, danas može. Dakle, ako sam ja uspio pronaći, ja mislim da jesam, jel? Um, znači da može svaki, jel? na ono, doslovno. Ok, možda ima ljudi koji nema internet. Ako ga zanima. Pazi, e. ljudi su danas često toliko ispranog mozga da je uopće ne zanima takve stvari. Nego će on radije gleda reality, ne znam šta, ono. Pa ja sam se, nažalost, e. susreo s time e. u zadnje tri godine. Od kad sam počeo govoriti jako često e. o Alatre i kreativnom društvu, evo sa oproštenjem, doslovno sam shvatio da je jako puno ljudi glupo. Doslovno glupo. I da... Možda, je glup, možda ta riječ nije toliko dobra koliko je dobra da su nekako neću reći nezainteresirani nego Tupi. oni imaju svoj stav neki imaju Koji svoje ne mišljenje ne. i sve protiv, sve kontra toga jednostavno ne, mo, ne, ne možeš dopriti nikako mm -hmm. na, na nikakav način čak bi nekako rekao da su, da su teoretičari zavjera ili alternativne neke skupine ljudi i vjerski fanatici na jednoj te istoj razini što se toga tiče oni smatraju da znaju da i im je sve jasno. I onda jasno. se zatvarao za bilo kakve je druge informacije. Tako, je, tako, je, tako, je, tako. Mm. I ti sad pokušavaš tu dopriti sa nekom informaciju koja ima smisla, ima logike, objašnjena je, ljudi pitaju kako, pa evo ti tu pročitaj. O, pa ko je to knjiga 500 stranica? <laughs> ko će to čita? da objasniti u 2-3 pa ja govorim, imaš, imaš, tamo konferenciju. Ima E, ima <laughs> konferencija, sve je objašnjeno na njom. Dvodne sati traje. treba <laughs> Ja govorim, kad bi postojala istina ko na TikToku da je ovako i ne. da ti je sve jasno u jedan TikTok i tri minute, to bi bilo super. Ne, instant, ali, instant, dražene. E, ali pazi, činje instant znači da to nije to. Mm. Dakle, ljudi bježite od instanta, nema, nema, nema toga. Nego to je baš doslovno jedan rad jedan rad kontinuirani, ti svaki dan saznaješ sve više informacija što primaš i onda sve te informacije moraš provući kroz samoga sebe, provjeriti zapravo da li je ta informacija točna. I jednostavno, sve ovo što sam naučio tri godine meni pokazio da je. Ali naučio sam da istina ima jednog velikog neprijatelja, on se zove sustav, i da sustav radi kroz ljude, da radi kroz svijest, da radi kroz um. Zvuči kao nešto iz Matrixa. Pa to je Matrix u reci nam više o tome. Pa dobro, ok. Dakle, originalni Matrix je polje u koje smo mi svi uronjeni u materialnom smislu. Njega u fizikalnom smislu zovu eter, neki ga zovu polje nulte točke, neki ga zovu akaša. Ajmo reći da je to operativni sustav materijalnog svijeta jel? i on funkcionira kao jedna napredna umjetna inteligencija, recimo to tako. Mm -hmm. a, ili neki to zovu kolektivna svijest ili kolektivni um, jel? a inače u religijskom smislu to se zove Sotona a, ili princ, vladar ovoga, knez ovoga, ovoga Arimar, svijeta. Eh? Ariman. Ariman, mm -hmm. tako je, tako je. Da, može biti Ariman, tako Ljudi su spojeni na taj, na tu kolektivnu svijest kroz svoju svijest. Jel? Ili maja prema vedama, iluzija velika. Da, u biti cijeli materijalni svijet mm. je iluzija. iluzija. E, cijeli materijalni mm. svijet je iluzija i u biti mi mi trebamo ajmo reći shvatiti da je to iluzija i izaći iz te iluzije. I postoji prolaz kroz tu iluziju. Dakle, matrica je zatvorena, ima jedno mjesto kroz koje se može izaći iz te matrice, ono se zove duša i nalazi se u svakom čovjeku. Jel? Dakle, svaki čovjek ima potencijal i mogućnost da iz To je čovjek izaći. je duša, on je duša koja ima materijalno tijelo, jel? U principu pa, naša prava, u naš identitet je duhovni, ali mi posjedujemo da. tijelo. Nismo mi tijelo koje ima dušu, nego smo mi mm, duša koja ima tijelo. Amo reći da, am reć da, da u bazičnom smislu mi nismo tijelo, jer mi nismo ni svijest, mi smo kao osobnost, tako kaže mm -hmm. Alatra. A duša je samo jedan portal kroz kojeg mi možemo kao osobnost proći ako to izaberemo. jel Ali opet je, ne valja sad ni kazati, mi nismo tijelo pa ljudi ga zanemaruju. Naravno, u... ne, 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 samo stvar e, je identifikacije prave, jer ljudi ne. često kažu ja e, kao imam tijelo e, u stvari duša je u meni onda kad ti kažeš duša je u meni znači da misliš da ti je tijelo identitet, a u, nje, u njemu je ta neka duša ne, nego ja sam duša, imam tijelo nekako duša je važnija jer tijelo je propadljivo, Naravno, duša je vječna zato što duša je vječna, a tijelo je iluzija ono je rodlose i je. umriće jer da. i tako isto je ista stvar sa sviješću. znači čovjek je taj koji u biti kroz ovu maju može ima mogućnost rasta tojest uh, um, zadobijanja vječnog, vječnog, je, vječnog, e, vječnog tako, života tako, vječnog života. Tako. Jel, to, da i spozna, spozna pravo jastvo. i tako je i da spozna, a to spoznavanje je kroz rad. Dakle, uh -huh. To se radi o ha, doslovno o toj bici koja se vodi unutar sebe, ne znam kako je to su na, to su u Islamu nazvali veliki džihad. Uh -huh, Poanta je u tome da i ovaj svijet je, koliko god on bio iluzija, za čovjeka je dar. Jer on kroz njega može, jedino kroz njega, dakle može mm -hmm. a, dobiti vječni život. Dakle, mm -hmm. ovaj život je jako vrijedan da. i ne smije ga se tek tako i zanemarila jako vrijedno tako da. je i ne smiješ ti se stavljati u nikakve smrtonosne opasne mm, situacije riskantne se ne smiješ stavljati jel um, jer u biti to je poklon koji ti može donijeti ono vječni život to ne postoji ništa sve, sve na ovom svijetu što ti neko može darovati a što su neki ljudi pristali da to dobiju u zamjenu za vječni život u tijelu, pa su se tu malo zeznili, jel? Ovaj, ovaj, kraj svijeta će im to pokazat, I možda su i oni već svjesni toga, jel? Da, da ta slava u materijalnom smislu i moć nakon nekog vremena staje. A vječni život ne staje nikad, jel? To je neki duhovni svijet, koji onako evo odmah izmami na moje lice. Osmih. Osmih, <laughs> ajde, Hajde, ovaj, e. baš smo mi već otišli u metafizičke vode, ali Bože, još smo mi na prvom na stupnju kreativno, kreativnog tako, društva. Je, tako. Pa možda možemo proći ovih osam uh, temelja i onda ćeš mi objasniti oni šest stupnjeva, recimo, evolucije, civilizacije. Cilizacije. To me zanima. Osam temelja, znaš što, uzadnje slao Palamtin, ali e, ovako, naj, najvažniji je prvi. Dakle, to je da je život čovjeka najveća vrijednost i da sve u. To ovo što sam malo prije govorio. Mm -hmm. dakle, da bi čovjek mogao zaista ispuniti svoj potencijal, njegov život mora biti naj, najveća vrijednost. Doslovno je zabranjeno dovoditi u opasnost i svoj život i život bilo koga drugoga, To jest, u biti sve će biti podređeno tome da ljudski život bude očuvan što je moguće više i u materijalnom smislu egzistencijalnom, obrazovnom smislu, medicinskom smislu i tako dalje. Drugi temelj je sigurnost čovjeka, jer dakle, neće, bit će zabranjeno, mislim, zabranjeno, možeš ti nekome zabraniti ovaj, ali, dakle, oduzimanje ljudskih života, ratovanje, ne znam, kriminal, to će biti strogo kontrolirano, nazirano i tako dalje, jel? Onda ne znam, kreativna ideologija, razvoj čovjekove osobnosti u tom društvu. Jel? Njegov razvoj u humanitarnim nekim, ne znam, ili disciplinama, ili znanstvenim disciplinama u duhovnim disciplinama, dakle, svaki ima to neko pravo. Jel? Onda samouprava, a to je da čovjek kroz izbornu platformu će praktički upravljati sam sa sobom, što u biti znači da nema vlasti na zemlji to je to je ta anarhija o kojoj, kojoj se uvijek nekako pristupalo s neke pozicije kao a bi od toga da, kođava, od da, da, da. ali zapravo anarhija je prirodno stanje u kojem nema vlasti zapravo ali ima i zakona i pravila i posljedica kršenja tih zakona ali nema malih Napoleona, Cezara da, i, da, neki lider, ili, e, ili Aleksandara Makedonski koji će osvojiti cijeli svijet da bi on, i tih nema. Jel? Nema više ni politike, ni političara i tako dalje. Nema više ni privatne imovine, ima samo do određenog stupnja. Dakle, svi društveni resursi strateški važni za čovjeka tipa sirovina, voda, zrak, zemlja, mediji novčarski sistem akademska zajednica obrazovni sistem to sve pripada zajednici ne može privatnik imati farmaceutsku industriju jel? i onda pričamo o javnom zdravstvu koje je javno i o privatnoj mm, neko, kako sad može privatni farmaceuti, i javno zdravstvo ići isto... Sad će neki još izniti, no, nećemo se u komunizam, socijalizam, znaš. Pazi, komunizam je na papiru je bio vrlo dobar onaj model, ali on nije zaživio zato što i dalje je u ljudima u glavama ostala ideja da vlada. Ljudi nisu bili dovoljno čisti ti pojedinci. Tako ovaj, je. Ondan... Ili bio zamišljen odmah u startu loše od nekih agendija, Pa čuj, ajmo reći da svaka ideja se iskrivi na kraj odčovak. Ideja bude dobra, ali s vremenom na vrijeme neko to malo Uleti, neki tamni ovako, koji to ovako, pa se ne. to nešto izokrene i sve što je bilo, kak, i najbolje ideje koje su postojale su na kraju U komunizmu se to nije moglo, ajmo reći, nije bilo transparentno, obični ljudi nisu mogli vidjeti šta radi Opet su imali elite, partija, neke, da... možda su bile elite manje nego danas, ali su svakako, jesu, neke su bile, jel'. I ovaj, zakon je postao jedan za njih, drugi je, zakon je neki postao za obične je. ljude. Postala je tu neka ideološka neka razlika, ali, ali evo, ja da budem iskren, kad ja gledam današnji zapad i taj komunizam, što smo mi imali ovdje, meni je sto puta bolji taj A komunizam. A i meni je, brate, I meni, isto, A. ja ne znam, ja ne znam kako neko može uopće uspoređivati. Bilo nam je bolje u Jugoslaviji, pet puta. Ja. Dobro. <laughs> e, dakle to nije to nije nikakav mm. komunizam u biti ne, nema smisla da, da kreativno društvo stavljamo u jednu kategoriju mm. koju danas imamo jel? dakle zašto će to biti moguće napraviti zato što već danas svi imamo mobitele, svi imamo pristup internetu svi imamo apove, internet, kompjuter i kad postoji neka platforma u kojoj se ti jednostavno uštekaš imaš svoj neki pin, jel' imaš svoj neku ovaj, digitalni potpis, kako se to kaže, i ti imaš pristup svemu, dakle, koji zakoni, koje akcije, koji projekti se rade, koliko koštaju ti projekti, na što se ti novci troše, kako se troše, koje, kako bi rekao, sve što se tiče zajedničkog rada je doslovno na klik na, na, na dugme prisutno jel? e sad recimo mi danas imamo neke projekte pa priča o nekoj korupciji pa u saboru naprave neki odbor pa taj odbor istražuje tu korupciju pa ih njih ima tri pa onda oni kupe sva tu trojicu razumiš i onda oni kažu da je sve bilo u redu i da nije bilo nikakve korupcije jel? međutim kako ćeš sad kupiti 8 milijardi ljudi koji koji vide šta se, što se događa. događa. E, kako ćeš, nemaš skupiti dva miliona ljudi, nemaš, kako ćeš skupiti ljude da glasaju za zakon koji tebi kao privatniku paše. Mm -hmm. Sad možeš, odeš u HDZ, u središnicu i pitaš koliko, <laughs> koliko, love, košta. koliko košta taj zakon, on kaže, ovo malo je škapljiviji, malo će te skuplje e, doći, nema problema, e, e, ne, Teško je. koliko, toliko, evo ga, izvoli, dobro, kad će biti zakon, pa javi se za šest <laughs> ja, se i to je večeru. to. Je to. E, i to tako funkcionira. Danas u kreativnom društvu ono jednostavno neće biti moguće. Osim toga, svaki čovjek će imat zajamčen, recimo da sad, ja sam to proučavao, ja sam taki tip, ja volim sve te neke stvari. Ono sitnim slovima. Sitnim slovima, <laughs> evo. Dakle, danas je po meni klasično najveći problem u društvu sukob su privatnog i javnog interesa dakle mi smo kao narod imamo javni interes ali onda dođe tamo neka firma velika iz Amerike koja ima ne znam koliko milijardi ona kupi zakon koji ide njoj u prilog a ne ide tebi i odjedan put vidimo da je država javni interes postao privatiziran zato sam povukao neku paralelu između javnog zdravstva i privatnih farmaceutskih kuća koji se ono doslovno guraju u javno zdravstvo a znamo da u javnom zdravstvu je interes da svaki čovjek bude zdrav, a u privatnom farmaceutskom sektoru je u interesu im da svaki čovjek bude bolestan i da im prodaje lijek. tako je da se postavlja bolestni, pitanje <laughs> kako te dvi stvari mogu ići skupa jedno ono drugo ludilo te. ne mogu znači to je toliko isprepleteno da ja faktički tvrdim da danas javni interes ne postoji doslovno ne postoji E sad neko će kazati ali u komunizmu nije bilo privatnog interesa sve je bilo javno ovo ono nije ljudi su imali svoje kuće i zemlje i stanove i auta i firme i tako dalje i, i, i tako će biti i ovdje u tom nekom smislu da će privatna imovina, a, dakle svaki čovjek će dobiti 60 metara kvadratnih kao o, za stanovanje, besplatnu struju, o, energiju, besplatnu vodu, hranu, a, sve te neke uvjete koji su njemu, dakle da ne treba ništa ono, raditi i, i taj osnovni dohodak u nekoj protuvrijednosti od 10.000 dolara. Znači dolajda. to što se sad nabrojio, nešto što dobivaš samim svojim postojanjem. Tako je, to je prirodno, prirođeno a ako pravo. Ako ćeš ti više od toga. A ako i, ćeš više izvoli radi, da, dalje pa zaradi. Ali to ti je, je zagarantirano. To ti je zagarantirano, hmm. tako je. To je zagarantirano i to je tvoje privatno i to ti niko nikad ne može uzeti. Kao nasljedivo, šta? Ne, nego mm -hmm. to je tvoje, nema ti šta je nasljedivo jer tvoje dite kad se dobiti. rodi isto da, da, dobije to. Da, da, da. Jer, ok, ti si sad umro. Ali ovo što sam stekneš, stekneš s, sa strane, to je normalno nasljedivo. Jel? A, ovako, nismo, nije se raspravljalo o tome, ali ima jedna klauzula u toj priči o e, maksimalnoj kapitalizaciji. Mm -hmm. Dakle, šta se događa? Događa se da nekomu je malo to sve, on još, Neće pa, stane, nego oće kuću. Oće kuću, od, dobro, ne, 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 oće vozi Ferrari, oćeš ima bazen, olimpijski, dobro, ali cijela tvoja imovina može vrijediti samo 10 miliona. Aha, da, da, ne. da, da, da. ne možeš priko. Da, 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 Sve što ide ide priko, ide zapravo zajednici. Mm -hmm. Zašto je to mora biti tako? Zato jer u čovjeku postoji nešto što se zove životinja koja je ovih gladna. Je Pohlepa. Mm. Pohlepa. i on kad je oče 10 miliona, oče 100. Kad Uzrok oče 100, problema u materijalnom svijetu. Tako je. I u ovom smislu se nekome kaže, ok, imaš 10 miliona, sa 10 miliona možeš imat vilu, možeš imati bazen, možeš imati jahtu, možeš imat auto skupo, i to je to. I šta, e. šta bi ti više tio? Šta? Mm -hmm. Mislim, ne znam. Pe, e, ono, malo, meditira je. Tako je, tako je. To je to. Eto, ti sad hoćeš to. ok, imaš zlatne špine, neke. Dobro, evo, imaš. Oni tamo neki živiju 60 kvadrata. Ovako, nešto fino uređeno. A on oće vilu. Nema problema. Radi za radi, imaš vilu. Ali ne možeš imati pet vila, deset, 20, trideset mm -hmm. jer onda se rodi ta megalomanija da neko vlada. Da, joj ćeš biti ono gospodar biti. svijeta. Tako e. je, i to se događa danas. Absolutno. Događa se da ti milijarderi doslovno e. ne znaju što će. filmaju moć, ono. Kako je, njih više novci ni ne zanimaju, oni ni ne zna koliko ima, ni kuća, mm. ni auta, ni aviona, helikoptera, mm. ništa. Dakle, to se u startu mora ograničiti i to će tako biti. Što u biti znači, da ti možeš raditi do te neke cifre, sve ostalo, radiš za zajednicu i to je po meni pošteno i u yeah, redu. Yeah. Dakle, ja radim i za tebe, ti mm. radiš i za mene i zato je kreativno društvo jedna win-win situacija što u današnjem društvu nema. U današnjem, ja jebi ga, s je na izrazu, mora nekoga zezniti mm. ili uzeti njegov posao ili se natjecati s njime ili ga, i, i to tako funkcionira cijeli društveni i neki ekonomski život funkcionira na tome ko je jači, ko je veći, ko, ko ima više utjecaja i moći i tako dalje. I mi koliko god pričali o nekoj nazovi tržišnoj utakmici koja je fair i korektna, to doslovno ne postoji. To je, ja ću tebe zgaziti jer mogu, jer ima novaca i tako dalje. I onda da bi ti bio tu moćan i veliki, jak i bogat, moraš uzeti od drugih ljudi. I to tako funkcionira. Da u biti, ne znam, Todorić ili ne znam, dobro sad, on više i nije bogat, on je sad ne znam. Oni koji su bogati, oni su to nekom uzeli iz džepa. Dakle, mm. oni koji ima 100 milijardi, je 100 milijardi manjka da. u nečijim džepovima. I to se danas zove dužničko ropstvo, jer smo mi svi dužnici. Neko je, ima sve, neko nema ništa. U kreativnom društvu toga Ha, jednostavno neće biti, jer će biti ono doslovno re, redistribucija svih bogatstava. Dakle, neće biti bogataša ili bit će, ali ne, ne tih multimilijardera. Multi Koji je prvi korak na tom putu? Osim naravno osvještavanja obrazovanja, dakle, šta se može napraviti, znači ovaj, konkretno evo sad idemo. Evo, ovako, dakle, gradnja kreativnog društva ide u tri faze. Mm -hmm. Prva faza je informiranje ljudi. Zašto je ta faza i najduža, najkrucijalnija i najbitnija. Zato što u biti ljudi dok ne znaju da postoji kreativno društvo, ne mogu niti izabrati. To isto da dođeš na izbore, ne možeš glasati za stranku koju nema na papiru. Jer ako ti ne znaš za nju, onda ne možeš za nju glasati, ne možeš ukrenuti svoju pažnju k tome. U tom smislu, dakle, sve ljude treba obavijestiti da postoji kreativno društvo i kad se stvori jedna masa ljudi recimo od 50% plus jedan onda se sa tom cilom idejom ide na izbore. Dakle, to se zove politička faza u kojoj političari ili recimo neka stranka usvaja program kreativnog društva, osam temelja kreativnog društva i sa tim programom ide na izbore i ljudi kojih ima sad 50% plus 1, je li, glasaju za tu stranku i ta stranka čim dođe na vlast implementira ustav osam temelja kreativnog društva, što automatizmo znači da se društveno uređenje mijenja od e, konzumerističkog u kreativnom. Treća faza je kad se cijela ta politička odigra kolektivno na cijeloj razini zemaljske kugle, je to u biti, to se zove se globalni referendum, jeli, u kojoj zapravo svi ljudi svijeta odlučuju da se udruže u jednu cijelinu, ili doslovno da rečemo da se brišu državne i nacionalne granice i da zapravo samo uprava postaje globalna, recimo to, na takav način. I objašnjeno je zašto je to tako, to jest zašto kreativno društvo ne bi moglo funkcionirati samo u jednoj zemlji ili dvi ili tri ili pet, a da neke druge zemlje ostanu unutar starog modela. Da, zato što bi vrlo brzo neko nekoga napao u vojnu. I, ova, jer već smo imali u prošlosti takva društva, oni su to zvali kulture koje su bile recimo vinčarska kultura, tripolska kultura, koje su, koje su imale točno taj model samouprave i jednakosti. To je bilo jedno kreativno društvo, ali lokalno. Je oni nisu znali ni za ratove ni za bolesti, mm -hmm. ni za gladne tako dalje je ja. međutim na nekim drugim dijelovima svijeta prvenstveno se tu misli na taj neki zapad su postojala društva koja su, koja nisu bila takva predatorska. I oni su predatorska koji ohodaju okolo i osvajaju jeli, mm -hmm. bijaju kolju pokrštavaju mm -hmm. mm -hmm. svašta rade je i to zlo nekako se vlada mm -hmm. dakle Potrebno je u startu na neki način odmah spriječiti da, da to nešto postoji, to jest implementirati kreativno društvo na cijeloj zemlji i onda završava ta treća faza i mi postajemo civilizacija prvoga ranka. Je Prvi stupanj civilizacije. A ima i šest. A ima i šest, je <laughs> Znači mi smo sad, mi, sad nismo mi smo sad u minusu. <laughs> Tako je, mi nismo... Kao, tri, o, o, tri bazične osnove za civilizaciju su da su svi ljudi uključeni u to društveni, e, u takvo društvo, da imamo besplatnu energiju i da ne imamo vlast nikako. Dakle, da smo samoupravno društvo, besplatna energija. Besplatna energija će se pojaviti odmah jer već postoje... Dakle, već postoje... Šta it's... je s porezima, na primjer? Pa porezi neće imati smisla. Znaš zašto? te porezi? An, to je... To... <laughs> Pazi, ti danas imaš financijski sistem koji je privatan, znaš. On pripada doslovno nekim 12 familija koje drže američke federalne mm. rezerve i štampaju tu US, oni zovu to um, Federal Note koja je u biti rezervna valuta za cijeli svijet, jel I mi u biti sve transakcije vršimo sa privatnom novčanicom na koji oni naplaćuju onda ankamatu. Jel? Što u biti znači da svaku kunu svaki, svaku kintu svaki rad koji napraviš oni uzimaju dio toga sebi i oni su bogati zato što mi koristimo njihov privatni sustav novčarski ja? e sad oni mogu kroz taj novčarski sustav da bi te stalno držali malo onako na ledu što se kaže ok možeš ti raditi zarađivat ćeš dobro ali ćeš plaćati i poreze u biti i porez je izmišljili su a kraljevi i carevi zato što su se zaduživali u privatnih bankara i onda da bi to mogli vratiti morali su ljudima lupi porez mm -hmm. recimo za vrijeme juge baš i nije bilo poreza zašto zato što država je štampala ona je bila vlasnik fiskalnog sustava i ona je sebi štampala kroz javne radove onoliko novaca koliko je treba jel? zašto bi ja uzimao od tebe kad novac je i tako u biti vrijednost koja je pokrivena javnim radovima za razliku od recimo dolara i, i, eura koja su čista fiat valuta koje nemaju pokriće u apsolutno ničemu. Da. Nego se samo šta Samo štance, Samo se štanca i s time trilijarde. da mogu. Tako, tako. Doslovno ono, ta mašina se kako kažu ne gasi. kad ti imaš sustav kojega ti kontroliraš totalno, pripada tebi i ta valuta pripada tebi kao čovjeku, kao čovječanstvu, što se ti porez? A šta? Eventualno može postavati porez ako ti imaš zadovoljene sve potrebe, pa ti sad oćeš recimo, imaš struju besplatno ne znam, za 60 kvadrata, ali, ali ti hoćeš kući od 600 kvadrata. Mm -hmm. Dobro, ali onda ta struja za 600 kvadrata ćeš je platiti. Mm -hmm. Jel, platit ćeš je, jer uzimaš više nego što tebi iz nekog luksuza, recimo mm -hmm. to tako. Platit ćeš je, pa ne znam, imaš do 10 milijuna nešto, pa na to što imaš viška ćeš platiti neki porez, ali... Ali to je opet kako se ljudi dogovore. Može biti, ne mora biti, to je sad opet stvar. Kakvi se zakoni i kakva se pravila budu donosivali kad ljudi jedanput put naprave to kreativno društvo. Dakle, to uopće ne treba gledati po ovim modelu kojem ljudi danas gledaju, dakle će doći novac. Pa isto odakle dolazi i sada. Jel? I sad dolazi ni odakle, tako će doći tada tada. Na neki način, samo što je to tvoj i ti doslovno imaš mogućnost da zakonski odrediš kolika je cijena nečega i to se globalno primjenjuje, nema inflacije. Danas zašto postoji inflacija? Zato što neko štampa velike količine novca pa ga ima previše na tržištu, slobodno je formiranje cijena jer je to takozvana tržišna ekonomija, onda onaj koji je monopolista može lupiti cijene kakve god doće, to, to doslovno se preko Stara noći priča, ljudi e, e. milijarde stavljaju svoje džepove, mm. iako je to ko na papiru sve onako... Uh, Pristojno je kulturno, ali zapravo kad se malo zagreve pod ovaj sistem, a što sam ja radio to godinama, da. to je tolika prevara da je to ono, smiješno da. i ja stvarno ne razumijem ljude koji to ne kuže. Ali, da bi razumio i kreativno društvo, moraš malo razumjeti i ovaj sistem kako Absolutno, funkcionira. Da. A nažalost većina ljudi danas, no, pogotovo fiskalni sustav, bankarski, doslovno niko to, vrlo mali broj ljudi razumije. Tako da ta pitanja... Onoga koji razumije i zna njemu su onako nema, nema nikakve. Nema bojazni, bit će novca za sve jer novac je na kraju kraja samo papir. Ili samo neke brojke na računu, bitna su, bitna, bitna je proizvodnja, bitni su resursi, odakle to, kako će to biti, hoće li toga biti? Hoće, zato što u kreativnom društvu će se implementirati najnovija tehnologija, i umjetna inteligencija koja doslovno može raditi od 0 do 24 sata, 365 dana u godini i proizvoditi i brže i kvalitetnije i jeftinije nego što se radi sad. Nema ni opasnosti da će ljudi ostati bez posla jer ti posao biti i ne treba na neki način. Tek u nekom početnom periodu će ljudi raditi, vjerovatno, jel? Ovaj, četiri sata dnevno, možda četiri dana u tjednu, jel? A, nakon toga doslovno više neće biti potrebno ni to. Ljudi će raditi zato što im se radi jer im je gušt, jer, je, jer žele naučiti, žele biti u nečemu. Novac kao ili egzistencija kao primarni razlog rada će doslovno nestati. Zvuči super. Pa ne samo da zvuči nego to je čak i vrlo ostvarivo i vrlo jednostavno. Najveći kako bi rekao, kočnica, tome smo mi sami. Isto kao što smo mi najveća, najveći potencijal i najveće mogućnosti imamo, tako smo i najveća mm -hmm. kočnica. Mm -hmm. Ono što se kaže, sami sebi to no, Evo, To tako uvijek funkcionira. Hamo mi dalje na drugi stupanj. Šta kad ostvarimo kreativno društvo, drugi stupanj civilizacijski? E, sad ti to ne znam, ali znam koje tebe pitanje zanima. Dakle, postoji šest stupnjeva civilizacije. Nešto se je pričalo, ja mislim da je Igor Mihajlović je govorio šta kad dođeš na drugi na, stupanj. Tek na peti i šesti duhovnost na dolazi, ona šesti... visoka duhovnost. E, na peti i e. šesti ti već možeš uh, manipulirati informacijama, što u biti znači da možeš kreirati život, jel? U prva četiri stupnja ne to ne možeš, zato što nemaš, reći, nemaš pristup, ok, nemaš pristup, ima, ljudi imaju pristup, oni mogu biti peta 6. šesta civilizacija, ali neka druga bića, u kojem se ovdje prvenstveno misli na apeksijance, jel, koji su bili na zemlji, Grace, Sivi, oni, oni nemaju tu mogućnost, jer oni nisu humanoidi, oni nemaju dušu. Jel, oni su kao inteligentne životinje, ali su toliko inteligentni i napredni da kako su odgovoriti. Nemaju, nemaju. Nemaju dušu. A kako kako žive, ne razumijem. Oni je žive kao paraziti. Ih... Oni kradu od ljudi energiju. Mm -hmm. Ne samo od ljudi nego od svih planeta u sistemu koje su oni kolonizirali, oni kradu, oni su doslovno recimo izmislili religiju. Oni su izmislili religiju, tako da ljude da njihovu pažnju upute na neke bogove, na neke slike, na neke procese rituala i tako dalje. I u metafizičkom i ezoteričnom smislu tvoja pažnja usmjerena na te slike, oni to jedu, uzimaju, kradu. Um, zato su napravili, ima cijela jedna priča o tome zašto su napravljene ček, ček. hramovi sa kupolastim e, oblicima e. jer se na kupolama se generira energija pažnje, to mm -hmm. je ta alat, sila o kojoj mm -hmm. sam ti govorio. Jel? To je ona koja zapravo kreira. Ali is, ipak u kreativnom društvu se e, na neki način njeguje duhovnost, jel tako i neko. E, u jer kreativna... ako smo mi duša, onda očito postoji nekakav izvor te duše, neko ne znam kako bi to rekla. Ako pa, neću reći riječ Bog, ali izvor ili božansko biće ili da. božanski par ili ne znam što. Pa ajmo reći ovako da u kreativnom društvu e, je religija ili duhovnost je slobodna. Dakle, svaki čovjek ima pravo vjerovati u šta god hoće i štovat Boga kojega god hoće i organizirati religiju koju god hoće. Mm -hmm. Ali ono što je bitno tu da ta religija ne može postati nekakva vlast, niti ona može ne, postati neki autoritet koji će se Da, neka sutra... dogma. Ko što je danas. Danas je religija, ona je doslovno prije bila vlast. Dakle, politička vlast je nastala od svećenstva. Onda su poslije se kao podilili, mi ćemo kao i vi imate svjetovnu vlast, mi imamo ovu, ali doslovno to je jedna te ista onako slika. U biti čak se i govori da uvijek je stoji kao u sjeni, a da su političari samo isturene neke marionete koji zapravo, jer su i jednima i drugima je u cilju vladati svijetom, to je zapravo kontrolirati, one su vamo reći, sluge tih apeksijanaca ili tih bogova koji su opisani u Bibliji, koji zovu Elohim i mm -hmm. tako. To je jako interesantna priča. Da, čitala sam to od Mauro Mauro uh, Tako kako je, Bilini. E, čitala je sam to knjiga, jako tame, zanimljiva knjiga. E, dakle, to su ti, ti bogovi o kojima koji ima svećenstvo, koji između ljudi da. i bogova, oni dobijaju od njih, zato što su oni na četvrtom stupnju civilizacije, to mogu upravljati materijom, mogu upravljati sustavom, dakle mm. oni mogu, oni ti mogu dati šta ja znam, i da si zdravi, da si bogati, mogu utjecati na to polje koje smo govorili u mm. početku, na kolektivni um ili kolektivnu svijest. Ne znam, si možda primijetila da ima ljudi koji ima nekad stvarno život, ono, glupi kotave, ali sve i nekako u životu ide. Da. I zarađuju i dobri su, a kažu ne bi mu dao ovcu naslici da je čuva. Jednostavno sistem nagrađuju takve ljude koji rade za njega. Tako i ti sivi nagrađuju svećenstvo koje krade energiju od ljudi da bi je proslijedilo njima. Ima taj ima točno se zna hjerarhija, dakle, kome ide koliko energije, 90% ide sistemu, 10% ide onome, koji je sudjelovao u tome, oni koji je sudjelovao u tih 10%, opet 90%. Odakle ta znanja? Rekao sam ti, mm -hmm. odakle. Mm -hmm. Eto, su ta znanja. I jednostavno je objašnjeno apsolutno sve. I šta je ovaj život i šta se događa nakon... A ko, koji je recimo, da li postoji nekakav cilj postojanja, svrha postojanja duše u ovom materijalnom svijetu? Postoji li neki antimaterijalni svijet, duhovni svijet? Kao bi rekla, koja je krajnja destinacija? Ne, Naš, u budizmu da. imamo nirvano, oslobođenje, povratak Bogu, povrat... šta je cilj? Pa u biti ovako, dakle, jedino što postoji je duhovni svijet. Materijalni svijet postoji kao iluzija. Kao iluzija, Fatamorgana Fata neka. E, Materijalni svijet je postavljen na nekim uzročno-posljedičnim vezama koji ima neku dimenzionalnost i ima vremensko-prostorni kontinuum. Dakle, ima nešto ovdje, nešto ima tamo, nešto ima... I ti moraš preći određeni put od neke određene točke. To tako nekako funkcionira. Jel? E, duhovni svijet je svijet u kojem nema prostora i vremena i on je sve prisutan to jest svugdje je i nije nigdje ono što se kaže mm -hmm. ili postoji u toj takozvani superpoziciji superpozicija je kao ajmo reći to se čak i u kvantnoj fizici se spominjala kao ta superpozicija pozicija u kojoj si ti doslovno nisi dio ovog materijalnog svijeta ali si u njemu si jel Mm -hmm. jel? Kao oslobođen si unutar te iluzije na neki način, jel ono kao? Pa, reći, reć, Slobodan od iluzije? E, slobodan. Tvoje tijelo ne može biti slobodno od iluzije i tvoja svijest osobnost... ne može, ali ti kao osobnost možeš. E to, to. E, I to ti počneš osjećat sam sa sobom i svačat da ovaj svijet više nema na tebe utjecaj ko što je nekad imao. I ne samo da nema utjecaj, nego ti se više ne kačiš za njega. Ne samo to, nego i stvari koje se u njemu dešavaju tebi ne znači. Ne te, ne, ne znači. Go, ne znači ti, mm -hmm. ne znači ti. Ne znači ništa. Ne uznemiravaju te, nisi vezan. Mm. Ništa, ništa od toga. Ali... ali opet ga treba poštovat, kako bi mm -hmm. rekao. Taj materijalni svijet treba poštovat, jer on ima svoju svrhu, ima svoju smisao, on u biti je jamstvo tog izbora. U biti, ta mitska priča iz Zoroastrizma kaže da su da je ljud, da je kaj je Bog kreira dušu, da, da su ljudi on, onako dolazili, da je njegova sudbina je bila predodređena. Znači, on zna se da se mora vratiti Bogu jer nema druge opcije. Jel? A, a onda su ljudi tražili da zapravo, ajmo reći ovako, da je a, njegova desna ruka, Božija Lucifer, jel? je reka, bogu da bi on trebao staviti ljude u jednu malo težu poziciju pa da vide da li bi se ljudi njemu vratili ili ne jel a onda su ljudi zahtijevali malo reći težu situaciju u kojoj se puno brže može doći do boga bo, može mm -hmm. se puno bolje mm -hmm. napredovati mm -hmm. lakše jel i onda je on rekao ok napravit ćemo svijet dualnosti je ili svijet izbora u kojem ti Možeš i da dođeš k meni nazad u duhovni svijet ili da ne dođeš. To je to, totalno vetska filozofija. Super. Da. I onaj koji je isprogramirao taj svijet, to je samo reći ta ruka Božja desna, jer se zove arima nekad su ga zvali Abraxas, neki ga zovu Satona, nebitno je, jel? On je gospodar ovoga svijeta, njegov je zadatak da te spriječi, da ne, ne odeš u duhovnicu. Ili testira na neki način, jel? No, tako reći, reći, iskušenja radi. Tako je, on te u biti ne može mm -hmm. spriječiti, on te može varat, mm. zamajavat, nemam pojmaš, zamajavat te, može... Može ti pričati neke pričice da, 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 da. slatke, ovo ono, ali ti si uvijek taj koji Bira. izabireš, mm. jel? I ovaj, on te, on imamo reći da je on veliki prevarant, za ga Joker, je li, kao mm. ono, veliki šaljivđija, je li, i tako. I on je tu, non stop ti šapće, svaki dan ti šalje misli, govori ti šta bi treba, šta ne bi treba, kako mislim, a šta ne bi se to dosjeća, šta ne bi ovaj ili aj sad desno. Viš kako te oni krivo pogleda, mm. viš kako ti ovi rekao, ovo, znaš. Onda, I tako on to non stop radi i govori i ti sad ako njega slušaš, odveće u to nekom pravcu koji neće biti dobar za tebe, to jest u biti nećeš ispuniti svrhu za koju si došao na zemlju, a svrha je da, po, da vječno bude živ, da, mm. da, o, da to, ta, ta mogućnost koju si dobio, nevjerovatnu jer, mm. da postaneš vječno živ, da je iskoristiš jer. E sad mi možemo i kreativno društvo promatrati u tom, u tom nekom smislu jer, da u biti ljudi danas jer su ograničeni jer, jer su stalno neko. Um, egzistencijalnoj krizi. Da, jel? brizi krizi. Brizi, je. da oni ne, ne, uvijek im misao to kako ćeš platiti e, račun. Stalno ti dobiti otkaz na je. poslu, jel? I on je doslovno mora, dakle, ne može biti opušten, ne može se posvetiti samo Dakle, tako zna, je, taj. tako da je. Amo reći da je šeitan ili kako je. Ariman je napravio fenomenalan sistem za, je. za, za svoje potrebe. Je on je ga je napravio takvim da ti on ne da ni jedne sekunde odmora, pozapošljava je svoje ljude, stavio mm. ih je na čela tih svih. I mi ljudi to doslovno prihvaćamo. Tako, je Možemo, jer tih elita recimo, njih ima jako mali broj. Kao govori se o 12 obitelji, mm -hmm. pa neki cijela njihova rodbina, ne znam koliko kolina koliko ima. Koliko ih je to, iljadu? Ma nekih je Nis, deset je. iljada, je li, nema, i neke tih nekih prilipaka kao, kao Rotšilja, Šoroša. I nekih tih, je i sto iljada? Nekih je milijun, e. to je opet ništa. Je. Ah, ništa to je opet prema, ništa, je. Sam Ali oni su Bošti. jako pametni, oni su vrijedni. jako i vrijedni i do, vrlo dobro organizirani. Da, da, da. Do, dosljedni. Tako, tako je. I oni u biti nikad nikoga nisu ni ubili, ni uništili, nego to sve rade ljudi za nje. Oni ili plaćaju, evo ja ću tebi dati novaca, pa ti aj tamo ratuj Ukrajinu, ajde dole Jemen, ratuj. Svaki ima cijenu i ima cijenu, mi pristajemo cijenu. na njihova tako, sranja. Tako, e. tako, tako. I kogod kaže da mi ljudi nismo odgovorni za ovo što se događa Da Debelo se vara sebe je. i druge. <laughs> tako je, tako i sebe i druge. I u biti zašto ljudi, evo, da rečem još i to jako je interesantno i bitno, postoji jako veliko otpor prema kreativnom društvu. Od kova? Od ljudi. Od uh -huh. ljudi postoji otpor. Najrazni su izgovori, ali ja, ja doživljavam to ovako, da u kreativnom društvu, kako postoje samouprava, i ti si u biti sam svoj gospodar, ti upravljaš, nema više elita, politike i tako dalje. Ako se desi neko sranje ili nešto nije kako treba, ko je kriv? nema nemaš više nemaš upred prstom više na nikoga jel? Mm -hmm. nije više kriv ni, ni židovi ni, ni masoni ni ne znam ni Bin Laden, kako se rekli mm -hmm. u onoj pismi ovaj nego moraš preuzeti odgovornost jel e je to je ono što nama danas jako puno fali jel? ljudi ne preuzimaju odgovornost za ništa u svom životu nego sve daju sustavu daju državi daju crkvi Uvijek daju, je neko drugi kriv, ne? Nek se, ne znam, nek se o mom spasenju brine crkva, mm. nek se o mom životu, o, o, mojoj, ne znam, djeci nek se brine škola, o mom zdravlju nek se brine medicina i tako dalje, i tako budući da ovaj sistem nije napravljen za čovjeka, a mi ga trebamo ukrenuti da on bude za čovjeka. Ako postoji neki bolji od kreativnog društva, ja ću prvi dignuti za njega ruku i reći, proučio sam ga, bolji je od ovoga i mislim da trebamo ići u tom pravcu. Ali za sva moja istraživanja i gledanje i traženje i razumijevanje mm. svega ne postoji trenutno bolji sistem. I to je on sad samo prvi korak. A kroz već jednu generaciju recimo ili dvije generacije kad se ljudi naviknu na to kad shvate da recimo kriminal nema smisla, korupcija nema smisla, da ispoljavanje životinske prirode nema smisla, jel? A onda će nekako na zemlji će procvjetati to ljubav jednog čovjeka prema drugom čovjeku, poštivanje. Da, one čovje, fine božanske odlike, ono samilosti, jednostavnost, ono, istina, ljubimost Nemaš potrebe čistoće, da se boriš da. protiv ikoga, da. nemaš potrebe da ikome zapinješ nogu. Ajmo reći zlatno doba nekako. Što tako je, ali govor... to zlatno doba neće doći samo mm -hmm, od sebe. Da, da. Bi ljudi čekaju da se kana nešto, znaš, neki bljesak svima, znaš, ono, svi su sad jedan put prosvjetljeni. Pa da. da, ali to je po meni to opet ono, baš neka sigurnost, e, e, kao neko će neko drugi će za nas ja e, ću samo sjediti i mene će on dan striva pozitivne vibracije. Vibracije galaktička federacija e, to, to. će doći preuzeće e. ili ne znam, doći će doće doći e. Isus Neba. Neće jednostavno neće i to je jako logično jer ako mi imamo izbor vrlo je jednostavno. Dakle, ne znam, evo, recimo ova prostorija fina, da ja kažem tebi, čuj Ines, evo, ja ti dajem novu prostoriju, ja idem čaj. I ti možeš raditi s njom šta god hoćeš. To je doslovno tvoje. Jel? Mm. I, I to je kao imaš slobodni izbor. Dakle, možeš raditi šta god hoćeš, možeš raditi koliko god hoćeš, ali ne možeš raditi dokle god hoćeš. Jer u jednom momentu se ja vraćam da vidim šta si ti napravila s ovim ovdje. I onda kažem, nema smisla dalje financirati tu cilu igru, jel? Idemo iz početka. Mm -hmm. I... I to se dešavalo već u prošlosti zato što ljudi nisu uspjeli napraviti civilizaciju, kreativno društvo da mogu prići tu, a mora reći, taj prvi stupan. Ajmo stup. reći da je, da je klimatska kriza jedan test za, za civilizaciju. Može li se ono jediniti prič taj prvi stupan? Jel? To jest da unutar te civilizacijske dobije ono ogromne ja. mogućnosti koje se danas nema. Jel? Jer tehnologija koja se daje u ruke životinjama, oni će je iskoristiti za ubit nekoga, jel? Je. za, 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 i tako dalje. Dakle, dobit ćete puno, puno toga, ali trebate proći taj prvi korak i trebate se ujediniti i onda taj koji dolazi na kraju vremena, neki ga zovu tještelj neki ga zovu sudac, je on neće reći ovako, palac dolje, nego će reći good job, good job. <laughs> ok, čestitam, uh -huh. zaslužili ste da prelazite na next level, je li? Uh -huh. igrica je sljedeći, sljedeći stupanj. Uh, Vidjet ćemo koji su izazovi u tom stupnju, polako, prišlo, je prišlo, uh -huh. uh -huh. ali sad je taj je taj, jel dakle to je neki test i ako ga ne prođemo padamo a ako ga prođemo idemo u sljedeći razred uh -huh, uh -huh. a reci mi kako je kreativno društvo kakav je odaziv u hrvatskoj gdje vas se može popratiti tak? pa u hrvatskoj ajmo reći ima nas dosta jel mislim s obzirom da sam ja onako bio poznat od prije i kako sam ja prišao na to kreativno društvo, onda ljudi koji su mene pratili, ja sam samo na youtube ima, ja mislim, šest onih pratitelja, jel? Možda sam ja to odjednom put na kreatoru i kreativno društvo i svi ljudi koji su bili u tim alternativnim krugovima su čuli jel? I što više ljudi čuje, više ljudi to i razumi, ali više ljudi se to sviđa i počeli su neki aktivno raditi kao volonteri. Tako da, ajmo reći u Hrvatskoj danas da ima barem jedno 50-60 ljudi koji su volonteri. volonteri znači aktivno. u principu informiraju ljude o tom. Tako, evo recimo prošlu nedjelju u Zagrebu su je bio QR sajam na Ilici. Uh -huh. Bilo je 30 naših volontera gori koji su dijelili letke, upoznavali ljude sa idejom kreativnog društva. Onda, osim toga, radimo i te, uređivamo te YouTube kanal, Facebook kanal. Ja imam na radio braću emisiju svaki četvrtak u dva sata, Vam kreativno društvo, žeć za životom. I ja moram reći da se nekako koordiniramo sa drugim zemljama jer kreativno društvo postoji u 180 zemalja svijeta. Imali smo konferenciju prevedena na 150 jezika simultano. A vidjela sam ono nešto u trajanju 10 sati. 12 sati. E, sati e. To se mi dakle, poslati. E. jesam. Dakle to je samo jedan pokazatelj koliko je to mm -hmm. ozbiljno, ja reći. Nismo mi sad organizacija nego volonteri. Ali krenulo je ali... iz Ukrajine, je li tako? Je, je, je. Krenulo je iz Ukrajine tamo 2010. godine. Od prilike su oni prvo radili intervjue i napravili su preko milion intervjua diljem svijeta o tome. Pitali su ljude u kakvoj društvu žele živjeti, jel? I onda su ljudi rekli da bi željeli živjeti u društvu u nema ratova, u kojoj nema bolesti, u kojoj su sigurni, u kojem mogu dite pusti vanka, u kojem nema politike, u kojoj... E, I onda na osnovu toga se je napravila tih osam temelja kreativnog društva i reklo ok, idemo izgraditi kreativno društvo zato što smo shvatili da većina ljudi to hoće, da to želi, jel? I to je po principu slobodne volje, ako većina ljudi to želi, onda je u redu da to ljudima i ponudimo. Mm -hmm. Pročitala sam tamo na vašem sajtu, stoji da je najvažnija i najvrijednija valuta za koju ovdje e? svi tragaju naša pažnja. Pažnja, mm -hmm. tako je. Pa vjerojatno se to primijetila da se i životinje bore za ljudsku pažnju. Svi se bore djeca, za pažnju. I svi ono. govore, gledaj me, gledaj mm -hmm. je, me. Je, je. ti obratiš a, na nekoga. Socijalne mreže, pažnju, pogledaj, gledaj je, sve. se vrti oko toga. Pa ne to kad vi prijateljice odu na kavu, onda s, borba koja, je, je, koja, koja će domini, Koja će dobiti energiju. Koja je. će dobiti. I onda jedna bude ovaj, na, dobra, a druga bude izdušana. Klonuta, klonuta iščučana. Iz iz a taj koji krade energiju, on samo 10% ostavlja sebi, 90% daje sistemu. 90% energije daje sistemu. U biti, pažnja je Pažnja je, postoja jedan e, kvant, eksperiment u kvantnoj fizici koji se zove eksperiment kroz dupli prorez, jel? u kojem su oni promatrali da čestica koja se ispali kroz neki top, da li se ona ponaša kao čestica ili se ponaša kao val. I onda su zaključili da kad postoji kamera ili neko ko to promatra ona se ponaša kao čestica, a kad nema nikakvog promatrača, ona se ponaša kao val. Mm. Što u biti znači da se materijalni svijet pojavljiva samo onda kad ima nekog koga gleda. Promatrač. Kad ima promatrač. Dakle, da nema ljudske pažnje ili tog alat. Alat, mm -hmm. dakle, to je Božja majka. Ona koja kreira svijetove. Kad ne bi bilo nje, ne bi bilo ni svijeta. Jel? Dakle, potreban je neki upaljač koji te informacijsku strukturu dovodi u materijalnu poziciju. Jel? Da ona može biti. Vidjena, jel A to je pažnja. Jel? Inače, ta pažnja je najčišća energija koja dolazi direktno iz duhovnog svijeta. Ona se zove alat. Kad se ona okrene pažnja na materialni svijet, ona se pretvara u anti-alat ili energiju koja je poznatija nekim pod imenom Vril. Mm -hmm. Ako se čula za mm -hmm, Vril. Jesam. Vril je Vril je to nešto što su, time su se bavili u Vril društvu, ako se čula za tu Mariju Oršić. Mm -hmm, kako ne? E, dakle, jako interesantna priča objašnjava kako su nacisti zapravo znali te tajne upravljanja ljudskom pažnjom i kako su znali nakupljanja ljudske pažnje i šta se zapravo sa svime time može i... Šta su sve napravili nakon drugog svjetskog rata i tako. Ovaj, I zašto oni dan danas vladaju i kako vladaju i zašto se to zove carstvo mrtvih. Ja predlažem wow, da tebi... Ovo ovaj za drugi podcast, sad me ovo zaintrigiralo. Ali već da, je... evo, htio sam reći da ti predlažem da, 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 da popričamo, znaš, da, da. o tim temama. To sve ima na, na mm. web stranici Alatre. To su fantastični mm. materijali koji objašnjavaju do detalje da, što si šta reka, i se povijest, događa i povijest zapravo što se događalo i, i s blisko, energetske i... strane tako metafizičke tako, događalo tako, ne tako, samo tako, na fizičkom planu tako, ako se hoćemo <laughs> osloboditi svega toga mi moramo napraviti kreativno društvo jer onda sa tim znanjem kad ti znaš kako funkcionira se na kvantnoj razini kako tebi paraziti kradu energiju i tako dalje ti više nisi rob jer tako ti si rob kad ne znaš Neznanje je neznanje, problem. Tako je. A kad ti znaš, ko tebe može prevariti? Jer ti mm -hmm. imaš izbor, slobodan, i ne postoji ni jedna opcija u kojoj ti doslovno možeš biti prisiljen. Mm -hmm. Nešto, jel? E sad, ako ćemo graditi taj svijet u kojem svi možemo biti tako slobodni, vrime je. Ne možemo puno čekati. Bez obzira je li neko virova u te klimatske promjene ili ne virova. A kad dođe vrijeme, onda će neko kaza e ali kad je ona je govorio prije par godina, bolje da ne, ne idemo u, u, u te prostore, ono da bude kasno. Jel, da neko mm. kaže, je pričalo se o tome, ali ja nisam virova i tako, a sad nema povratka nazad. Jer ono, kako sam rekao na početku, ništa nas ne košta, može nam samo biti bolje. Mm -hmm. Jer inako znamo da je ovo društvo. ide, ovo ide kako nigdje. je sad. Ovo ide doslovno nigdje. Pa sve i da ne bude klimatski promjena, mi ćemo se svi pretvoriti u trans neke gendere mm -hmm. za, za 20-30 godina, da. ili će nas, čalama, ili će da. nam past nuklearna bomba ovdje ili nemam pojma šta, da. ali ka, što, koji god segment društva pogledaš ni jedan te ne vodi u dobrom pravcu smjeru, da. nažalost. Evo, imaš još neku poruku finalnu za kraj? Najvažnije od svega, informirajte se. Pa da, sve ovo je jedna poruka. Cijela mm. ova emisija je jedna poruka. Ja se uvijek trudim da to bude zanimljivo. Ljudima... A bila je, a meni je baš bilo svašta što sam se To je samo neki dijelić svega toga, reći. mi smo odgovorni za našu životu. Ne znam, jesi ti roditelj, pretpostavljam da jesi. Mm -hmm, e. Mi smo odgovorni i za naše živote i za živote naše djece na neki način i unuka, ako će i biti ili neće biti, nemam ne povema, jel? Zatvarati oči, upirati prstom i čekati da neko drugi napravi, meni to nikako, nikako, nikako se ne mogu skužiti taj mentalni mm -hmm. sklop, jel? očekivati od politike ili svećenstva ili, nekih neki koji su nas doveli u ovu situaciju. Da, da će za našu oni dobrobit. Sad, e. se prosvijetiti i reći Oprostite, no, šta, e. a da ne govorim o ti nekim galaktičkim federacijama, ne Sara, Gesara, Zlatni fondovi, svi ćemo e. bit nešto. To su sve igrice sistema koje on baca kroz razne kanalizirane neke, neke materijale, new age neke i tako dalje i tako dalje. Jednostavno se samo malo triba onako, onako malo trzniti ono, jednostavno mm. čovjek da vidi šta je zapravo opcija i šta se stvarno događa, a šta je ono neka onako doslovno šuplja priča. Mm. I ja imam nos, Zašuplje šuplje priče, jer sam i svaku ja u svaku uronim nos i pogledam i čin ona malo smrdi, hvala, doviđenja. I s obzirom da sam u ovoj već više od tri godine i još uvijek ništa, nisam pronaša da, da smrdi. Da smrdi. Ja toplo, toplo preporučam, apsolutno svako. Hvala ti puno na ovom razgovoru. Do nekog sljedećeg puta, sigurno sam da ćemo opet razgovarati, sad si natuknio neke teme koje su me baš zaintrigirale. Sve najbolje i Hvala ti ovaj, Ines, hvala ovaj, Dariju i eto, nekom drugom prilikom, kad budete prolazili tamo u Krestovreća, zovite pa ćemo kupiti kavu Pozdrav! pozdrav.